i da životinje koje ne spavaju vrlo rano umiru. I tako sad i stres je povezan sa brojnim bolestima. Ljudi koji su rođeni e, slijepi, oni isto tako sanjaju vizualno. Frekvencija srca dobro kole korelira sa stadijem spavanja. Spavanje utječe na tri kategorije, tri nekakve kategorije u sportaša performanse, smanjenje rizika od ozljede i brži oporava kad se ozljeda, kad se ozljeda dogodi. Power nap, znači ključna mi reć nap a ne sleep, znači nije power sleep, i spavanju, nažalost, 5 sati popodne i 2 po danu, je sedam ali nije sedam. I kad spavaš sa upaljenim svjetlom to je zaista jako loše Dobro mi došao. Hvala puno na pozivu. Kako si? Vrlo dobro, malo možda umorno, pospano, ali vrlo dobro. Da, <laughs> <laughs> ajde predstavi se ono u koju crtu onako da ljudi dobiju dojam u kojoj se osobi vrko puta mene radi da ono... Wow, što ih očekuje u ovom... kao znači. neka jako velika osoba, ali nije. <laughs> ne, zove se Alen Juginović, inače sam iz Splita rodom i završio sam medicinski fakultet u Splitu 2018. prije četiri godine, skoro ili pet godina će sada biti. I 2020. godine sam otišao na Harvard i tako sada radim kao istraživač u području medicine spavanja na medicinskom fakultetu na Harvardu. Tako da to, o toj se osobi vrlo kratko radi. <laughs> e, ti si ovako dosta uključen u temu spavanja. Mm -hmm. To je ono što će biti nekakav glavni, e, glavni moj zadatak da, da nam otkriješ ti, da u biti kroz razgovor s tobom otkrijemo što je to spavanje, mm -hmm. na koji način to utječe na čovjeka, što se sve može i ne može e, našim utjecajem promijeniti kod spavanja. Mm -hmm. Pa za početak nam reci prvo što je spavanje i zašto nam je ono uopće važno u cijeloj mm -hmm. priči čovjeka. Pa je spavanje, spavanje je jedan iznimno važan, ja bih rekao, cijelotjelesni proces. Ono whole body, što bi na engleski rekli. To je jedan proces koji ljudi često doživljavaju kao pasivan, gdje čovjek spava 6, 7, 8 sati, dnevno 9 sati dnevno i provede zapravo u tom stanju oko trećinu života. I ljudi često misle, jedan pasivan proces, ništa posebno se ne događa, Međutim, spavanje je nevjerojatno važan proces i ja se upravo tamo bavim proučavanjem kako loše spavanje utječe na zdravlje. I problem se događa kada čovjek ne spava, nije, nije važno toliko jedan dan pa se sutra osjeća umoro kao ja ili danas jer sam došao jučer ovdje u, u Hrvatsku, nego kad čovjek loše spava 5 godina, 10 godina ili 15 godina, onda se to počinje očitovat na zdravlju u vidu ili kardiovaskularnih problema, ili neuroloških problema, ili psihijatrijskih problema i to su one loše zaista posljedice, posljedice nespavanja. Ovo akutno nespavanje, osjećaj umora sutradan, manje koncentracije, to svako od nas osjetio i to bih rekao da je opasno, isključivo, gotovo isključivo za ljude koji voze, koji voze opasan teret, voze autobus ili slično, jer problem je ako čovjek ne spava, osjeća se umorno, može zaspati za volanom, a po, pokazano je da spavanje, loše spavanje zapravo povećava 5-6 puta rizik za prometne nesreće, što je jako, jako logično. Tako da imate akutne posljedice spavanja, više kognitivne, ali ove fizičke, rekao bih, posljedice su dosta dugoročne ako čovjek loše, loše spava. Čemu nam onda spavanje služi zaista? Što ono pa. radi našem tijelu, da je ono nama neophodno? Zašto mi uopće moramo to. spavati svaku večer Tako. ili određenu zašto žirafe, ne znam, spavaju dva sata ili koliko već, zašto slonovi spavaju koliko spavaju, zašto djeca spavaju 12-13 sati, a ljudi odrasli spavaju, ne znam, šest sati, naši djedovi i bake. Da znam odgovor na to pitanje, vjerojatno ne bi bio laboratorij u, u kojem sad jesam, jer vjerojatno je ne, odgovor na pitanje zašto je spavanje, zašto čovjek spava, odgovor je najtočniji da ne znamo. Da, spavanje smanjuje rizik za ove bolesti, spavanje iznimno važno za imunitet, spavanje iznimno važno za metabolizam, spavanje je iznimno važno za zdravlje mozga i drugih organa, ali to je sve važno za. Zašto čovjek spava? A osobito zašto spava 7 sati ili 8 sati, to je nepoznato. Zašto mala djeca spavaju toliko? Mi to ne znamo. I ono što pokušavamo mi u laboratoriju zapravo otkriti je zašto je spavanje esencijalno za život. A kad kažem za život, ono što smo mi pokazali zapravo je da životinje koje ne spavaju, vrlo rano umiru. Kad kažem vrlo rano, kažem petina svoja života, na petini svog života umiru. Tako da im četiri petine života oduzeto zbog nespavanja. I sada je pitanje zašto se to događa, zašto te životinje umiru. Ono što smo zapravo pokazali je da te životinje umiru zbog jednog procesa koji se zove oksidativni stres. I to je jedan štetni proces koji se događa u životinja isključivo u crijevima životinja koje ne spavaju, a to je inače proces koji ubija stanice i oštećuje ih. I ono što smo mi pokazali zapravo direktno da ne spavanje uzrokuje oksidativni stres u crijevima, ubija stanice u crijevima i to direktno, zbog razloga koji nama nije poznat, skraćuje životni vijek životinje. Zašto? Zato jer kad maknemo oksidatni stres iz crijeva, dajemo životinjama antioksidans na usta, vitamin C, vitamin E ili druge, melatonin, na primjer, isto antioksidans, dajemo im, maknemo oksidatni stres iz crijeva, životinje ne spavaju, ali žive normalni životni vijek. I to je ta direktna, direktna konekcija između oksidatnih stresa u crijevima i životnog, životnog vijeka. To je, to je, doista fascinantno, ali ne znamo li se događa ljudi još. Evo. Sad je rekao da mm -hmm. ne spavaju te životinje. Tako. Da li one potpuno ne spavaju ili one, one spavaju u period? To, to je odlično pitanje zato jer životinje, ono što mi testiramo su miševi i mušice. Mušice primarno kao vrlo jednostavno rekao bi bića, Naravno su puno kompleksnije od nekakvih drugih, ali relativno govoreći jednostavna bića, miševi značajno kompleksniji, isti proces se događa u miševi živo, i u mušica. Oksidativni stres u crijevima. Miševi nam ne spavaju, ja bih rekao, jedno 60% vremena. Što znači da ispak jedno 40-30% vremena spavaju. Mušice, kompletna deprivacija spavanja. U mušica zanimljivo, koje žive prosječno recimo 50 dana, 60, ovisno opet o genotipu mušice, oni koje žive 50 dana sa nespavanjem žive 12, 13, 11. To je dramatično skraćenje životnog, životnog vijeka. A sad neko može pitati, mušice, zašto uopće proučavaš mušice, kako to veze ima i sa čim? To su nekakve male centimetar velike životinje. Ali ono što ću ja reći je da su mušice iznimno dobri modeli za genetičku manipulaciju. I ti možeš u mušica, bilo, gotovo bilo koji, hrpu receptora, hrpu stanica, hrpu bilo kojih neurona modificirati na način na koji ti želiš. I onda vidjeti koji je outcome, odnosno što se dogodi nakon što to riješiš. I ukoliko se nešto dogodi što očekuješ ili ne očekuješ, to dalje možeš vidjeti na mišljima i dalje možda nekakvim još kompleksnim bićima. I na mušica zanimljivo, upravo um, u području medicine spavanja je 2017. dobivena Nobelove nagrada zato što su američki znanstvenici otkrili kako cirkadijani ritam, odnosno ritam budnosti i spavanja koji drži čovjeka budnim, odnosno tjera ga na spavanje, kako on funkcionira, upravo mušica je to dobivljena Nobelove nagrade. Tako da... O tom ritmu ćemo sigurno pričati nešto malo kasnije. Mene sad zanima, kako vi držite mušice budnima? Ja, Ili, I kako Ka... točno znate da one spavaju? Je, je li one uopće spavaju? <laughs> tako I to je isto odlično pitanje. I najtočniji odgovor je, mi sto posto ne znamo da mušice spavaju. Ali imaš jednu zanimljivu definiciju koja je meni isto ovako zanimljivamo tako reći, da mušice ti spavaju generalno govoreći kao ljudi. Po noći spavaju, po danu su budne, iako popodne imaju jednu sjestu što kažem, znači malo ti spavaju i popodne. I ona definicija spavanja mušica koja je vrlo ovako zanimljiva, je da ako se mušica ne kreće pet minuta, ne kreće, mi tvrdimo da ona spava. I sad je to naravno ekstremno vrlo upitno je li ona spava ili ne spava Neki ljudi su tvrdili da postoje razno razni stadi spavanja u mušica Što je meni isto zanimljivo Možda postoje, možda ne postoje, ne znam Je li postoje, ali to je jedna definicija kako, kako one spavaju A kako ih mi držamo budnima obrnuto Mi pokušavamo da drža budnima tako da one ne stoje da se konstantno kreću A jedna od metoda ti je mehanička deprivacija spavanja Odnosno staviš mušice na nekakav eh, shaker Odnosno nekakvu napravu koja je konstantno trese i te mušice nikako ne mogu spavati ali te mušice su i pod stresom i onaj može kazati ok možda je taj stres koji je zapravo uzrokuje taj oksidativni stres u crijevima ali onda imaš i drugu metodu tako što napraviš genetičku manipulaciju na određenim žičanim stanicama mušice u mozgu mušice i taj instaliraš jedan kanal jedan ionski kanal koji je aktivan isključivo na određenoj temperaturi Muži žive na 25 stupnjeva, kao, kao i ljudi, i na, tom, na tih 25 stupnjeva taj kanal nije aktivan. Kad ih staviš u 29 ili 30 stupnjeva, taj kanal postaje aktivan i na tim neuronima koji inače suprimiraju spavanje, ti suprimiraš neurone koji suprimiraju, ti oprosti, aktiviraš neurone koji suprimiraju spavanje, znači mušica je više budna i ti je termogenetički, tako termo kao temperatura, genetička i genetička manipulacija, držiš budnima. I isto razvije oksidativni stres i te mušice. Taj oksidativni stres je danas, ja bih rekao, sve češće onako prisutan i u medijima i u nekakvim, ajmo reći, nećemo reći medijima, ali osobama koje promoviraju zdravlje mm -hmm. kao kao nekakav faktor koji treba uzeti u obzir što je taj oksidativni stres mm -hmm. na koji način se on može ukloniti iz našeg mm -hmm. organizma ili kako se to već mm -hmm. znači oksidativni stres Amo početi od toga što stvara oksidativni stres oksidativni stres stvaraju takozvani takozvani engleski reactive oxygen species ili znači, reaktivni kisikovi radikali oni su najnormalnija pojava u ljudskom tijelu stanice ih u najnormalnijem stanju stvaraju i one su važne za komunikaciju između stanica međutim u normalnom organizmu ti kisikovi radikali se otpuštaju nakon vrlo kratkog vremena, zato što su oni toksični za stanice ako se zadrže predugo. I onda oksidant stres nastaje ako se ti kisikovi radikali ne otpuštaju, ili ako se previše njih stvara pa se ne može dovoljno maknuti iz organizma. I kad se oni nakupe, onda se stanice oštećuju, njihova DNA se isto tako oštećuje i stanice zapravo umiru. I tako se ti stres je povezan sa brojnim bolestima, ne odnužno sa spavanjem, primarno ne bih rekao primarno sa nespavanjem, već sa rakom je vrlo često povezan, nekim neurologskim bolestima, Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest i slično, ali ne bih rekao da je to možda uzrok, raka ili uzrok Parkinsonove bolesti ili, ili Alzheimera, već da je to jedna od stvari koja se događa u procesu nastanka, nastanka te bolesti. A ovo što si pitao kako se može ukloniti, jako varira, naravno naj, naj odgovor je uklonit ćemo antioksidansima ili molekulama koje, koje čiste te kisikore. Međutim, problem je ovisno o bolesti kako ćemo ovo ukloniti. Najlakše je bilo da mi popijemo tabletu, ne znam, vitamina C i sad uklonimo cijeli oksidan stres u organizmu. Nažalost, to tako ne funkcionira. I molekule koje, koje trebaju doći, na primjer, do mozga, trebaju proći takozvanu krvno-moždanu barijeru. jer znači, jednu barijeru koja, koja dijeli mozak od, sa, od cijelog sastava krvi. Samo određene molekule prolaze zbog očitih razloga, se moz, jer mozak važan i treba ga čuvati. I sada kako ćeš ti napraviti da treba da popiješ nekakvu da taj vitamin c prvo ne, da, da kažem laički ne, ne izgori u, u, um, um, u želucu da ode u krv da pređe krv možda u barijeru i u svojoj punoj potenciji odnosno snazi dođe do određene regije mozga gdje je trebao oksen stres ukloniti. to je već malo izazovnije uh, nego možda ovo što, što mi radimo jer nama je okseljen stres u crijevima i onda damo antioksidans na usta najnormalnije i onda se on ukloni iz crijeva Ajmo se mi vratiti malo opet na spavanje. Mm -hmm. uh, što se događa s našim mozgom u cijelom tom procesu spavanja? Mm -hmm. Znači, od onoga trenutka kada legnemo u krevet, mm -hmm. pa do trenutka kada se ustajemo iz kreveta. Znači, ona zadnja faza, recimo, mm -hmm. buđenja i ranog mm -hmm. vremena poslije buđenja. Je, to, je, to je jedan fascinantan proces. Je, u biti, mozak jako zanimljivo reagira um, kad čovjek zaspe. Znači, kada prvo čovjek ode u krevet, tako, Ajmo početi od budnosti. Mozak u budnosti, kada mi promatramo njegovu aktivnost, emitiramo, tako kazati, takozvane beta valove. Odnosno, kad ti pratiš aktivnost mozga putem eeg odnosno jednog aparata koji prati moždanu aktivnost, staviš na lubanju nekakve elektrode i pratiš moždanu aktivnost, on emitira beta valove. To su, to su znaci da je mozak budan. U načelu, sigurno postoje nekako patološka stanja gdje mozak nije budan, ali emitira beta valove, ali da tu sad ne, ne pričam. Nego, generalno to, kad čovjek ide kako se čovjeku spava legne u krevet zatvori oči ti beta valovi postanu to su brzi valovi oni postanu sporiji i postanu takozvani alfa valovi nakon što i to je stanje opuštene budnosti kako se zove zatvorene oči gleda, ili, ne, ili možda gledaš tamo u plafon ali vrlo opušteno bez stresa i razmišljanja nakon toga čovjek generalno e, ako ima zdravu arhitekturu spavanja to je jako važno odlazi u takozvani stadij jedan spavanja. Vrlo plitko i vrlo kratko trajanje tog stadija u generalno ukupnom trajanju spavanja. Nakon sta- i vrlo lako čovjeka probuditi iz tog stadija, bilo kakav dodir ili pozove čovjeka, on se vrlo lako probudi. I nema nikakvih posljedica koje, će, koje neka ljudi osjete kad se probude, ajme što sam umoran, teško mi uopće doći sebi, to ništa nema veze sa stadijem jedan. Nakon stadija 1 čovjek ide u stadij 2 spavanja, koji je nekako srednje duboko, ali ne duboko spavanje u, klasičnom, u klasičnom te, klasičnoj terminologiji. To je najduži stadi spavanja i iznimno je važan za memoriju, pamćenje i generalnu rehabilitaciju. Ali, nakon stadija 2 čovjek ide u duboko spavanje, odnosno stadi 3, koji je najvažniji za memoriju i osobi za regeneraciju tkiva. Iznimno važno i za kognitivne procese. Hoće kazati da čovjek sutra bude koncentriran odmoran i sve ostalo pun energije važno je da ima dovoljnu količinu stadija tri nakon stadija tri čovjek odlazi u rem stadij spavanja koji je najčešće povezan sa snovima Jel? znači većina snova se dogodi u rem stadiju spavanja i to najčešće onih bizarnih snova sanjam da sam ne znam na marsu i sve nekakvi bizarni snovi a ovi jednostavni snovi, na primjer, sjećam se prijatelja koji sam vidio jučer, se najčešće ne događaju u remu, nego u ostalim stadijima spavanja. I tako kad prođeš sad jedan, dva, tri i rem, prošao si takozvani ciklus spavanja. Jedan ciklus spavanja koji traje negdje oko 100 minuta, 90, 110, nevažno, oko 100 minuta i ponovno nakon rema čovjek najčešće ide ili u stadi 1 ili u stadi 2 i onda 3 rem, 1, 2, 3 rem i prođe nekoliko tih stadija, ciklus prosti, spavanja kroz 7, 8 ili koliko 9 sati spavanja. Problem se događa u, u, u organizmu koji nema u čovjeka koji nema zdravu arhitekturu spavanja da on provede previše vremena u na primjer stadiju 1 prema u stadiju 3 koji je duboko spavanje ili možda previše u REM stadiju spavanja. Ili kada zaspe ne ide logično 1, 2, 3 REM, nego ode odmah u REM stadiju spavanja. I to je poremeć arhitekture spavanja koji će dovesti do toga da se čovjek osjeća sutra umorno, nekoncentriran i kognitivne poremećaje će imati. Ali će imati i dugoročno zdravstvene posljedice ako je taj poremeć arhitekture spavanja zaista ozbiljan. U smislu da čovjek vrlo malo ili išta provede u dubokom stadiju spavanja. Tako da je to jedan aspekt kvalitete sna koji je koji, ja bih rekao, je jednako, va, jednako ili slično važan kao i sama dužina trajanja trajanja spavanja. A, jedan od bitnih faktora je ta dužina trajanja spavanja, mm -hmm. ali se tako se spominje kako su bitni ti ciklusi i bitan mm -hmm. je određeni broj ciklusa u jednoj mm -hmm. noći kako bismo tako mi se osjećali sutra dan odmorni i spremni za sve mm -hmm. zadatke koje nas čekaju tog dana. A, koliko tih ciklusa je potrebno zadovoljiti mm -hmm. da oni budu kvalitetni do određene mm -hmm. mjere kako bi se mi sutra dan osjećali dobro i što sve utječe na uh, tu arhitekturu spavanja u smislu što sve remeti i što mm -hmm. sve možemo mi napraviti kako bismo imali bolju arhitekturu spavanja odnosno omjer tih uh, faza. Mm -hmm. je. Naravno, ono što je... Um, jako važno tu, prvo možemo ovaj, ovaj cikluse spavanja zapravo, zapravo proći. Ako jedan traje negdje 90 ili 100 minuta, zaista varira osobi, a čovjek bi trebao spavati negdje 7 do 9 sati, osoba od 18 do 65 godina starosti negdje 7 do 9 sati, ako to izračunamo, to je negdje koliko 4-5 prilike ciklusa spavanja plus minus da čovjek prođe. Um, stariji ljudi, što sam rekao, um, imaju generalno kraći, kraće spavanje ne patološki kraće spavanje nego jednostavno zbog jedna od teorija zašto ljudi imaju stari kraće spavanje zašto kraće spavaju generalno je, je što jedan dio neurona koji je važan za održavanje održavanje ritma spavanja odumire i onda se događa blagi poremećaj određenih ciklusa spavanja i zato je jedna od teorija tako da to nije Fakt, čini se, nego jedna od teorija zašto se to događa. Djeca, na primjer, jako zemlja što spavaju 12 sati, mala djeca, 12 sati, 13 sati ili više. Zašto oni spavaju 13 sati, mi ne znamo. Može se možda sad teoretizirati, zato jer rem -sadi spanja je REM sad spavanja iznimno važan za razvoj malog djeteta ili duboko spavanje je važno, ali zašto 13... Ne znam zašto djeca toliko, toliko puno spavaju. Ili zašto životinje neke spavaju jako malo, ne znam koja je, koja je fiziološka, fiziološki razlog za to. Ono što je važno kod osiguravanja dobre kvalitete spavanja je takozvana higijena spavanja. Isto kao što postoji higijena, oralna higijena, higijena, da pereš zube. I to postoji higijena spavanja. Odnosno, to su svi nekakvi procesi koji čovjek radi prije nego što zaspe. A to je, na primjer, da ne treba jesti nužno prije spavanja. Sa dva vremena prije spavanja, tri sata, ne treba jesti. Osobito ne nekakve teške obroke. Znači, ne treba večerati pola sata ranije. Možeš pojesti jabuku, to je okej, okay, ali ne treba večerati sat vremena ranije. Ne treba fizičku aktivnost raditi sat vremena ranije. Ono što je jedna, jedna ideja je da fizičku aktivnost ne treba uopće na večer dva, tri sata pre spavanje raditi, međutim neka istraživanja su ipak pokazala da ona poboljšava dva, tri sata ranije, da poboljšava kvalitetu spavanja. Koliko je to, to je, to je još uvijek recimo diskutabilno. Tu možda ovisi jako puno da. koliko intenzivna je ta Sigurno, bi, ali... tako je. Ovo pričamo recimo srednjoj intenzivnoj li A sigurno ne treba što je logično raditi, ultralizirati tijelovišbu pola sata pred spavanje. Ne treba piti alkohol nužno odmah pred spavanje. Ne treba pušiti, ja bih rekao nikad, ali osobito ne pred spavanje ne treba pušiti. I ono što je važno, osim toga da čovjek ide spavati i da se diže u isto vrijeme idem svaki dan u isto vrijeme, idem spavati u 11, dižem su 7, konstantno isti ciklus spavanja. Da se krevet koristi kao krevet za spavanje i za, nekakve, i za intimne odnose, a ne za gledanje filmova, za jedenje. I što broj, brojni ljudi broj, da i ja to nekad radim, jer to je jednostavno gušt, ono što kažu u krevetu, pojesti ili pogledati film. Ali ne treba to generalno da, da mozak asocira krevet sa svim, tim, sa svim tim stvarima. Temperatura u sobi je iznimno važna. Pokazano je da niže temperature, 20, 21, 22 stupnja, poboljšavaju kvalitetu spavanja. Tako da bi preporučio da temperatura bude 20, 21, 22 stupnja. Ono što je još važno je da madrac bude kvalitetan, jer nije svaki madrac madrac i nije svaki jastuk jastuk, jer često ljudi, a, ah, madrac, madrac. Važan je kvalitetan madrac i važan je kvalitetan jastuk i važna je da ne, važno je da nema buke u sobi, logično, ali da se smanji svjetlo. Idealno da uopće ne bude svjetla u sobi ako ikako moguće, jer to, to može doista poremeti kvalitetu svanja ili cirkadijani ritam generalno. Znači pričamo o tome da je potpuni mrak, Ta, zaista, ono, možda najzdravije, za, o, najbolji... O, ono, što je, da, upravd, ono što bih rekao je malo noćno svjetlo, ne odmah pokraj očiju, nego malo noćno svjetlo, da vidiš kad se ustaneš da možeš možda do WC ili negdje, je ok, to je baš jedno nedavno istraživanje pokazao. Ali generalno govoreći pod Puni ili gotovo potpuni mrak. Tako je. si i valove, uh -huh. tako. Možda ne valove na EKG valova. Uh -huh. Možeš li nam objasniti što su oni, uh -huh. kako oni idu redom uh -huh. i što oni možda znače u određenoj fazi spavanja? Tako. Znači valovi na EEG-u, na falografiji, odnosno metodi kada staviš elektrode na, na ljudsku glavu da pratiš aktivnost mozga, zapravo pratiš razliku u voltaži u, jer se kaže voltaži mislim da je voltima ili između određenih elektroda. Staviš ne znam, šest elektroda, osam ili de, koliko već staviš elektroda, pratiš razliku u, u voltaži između jedne i druge elektrode, Što zapravo indirektno pratiš neuronsku aktivnost. da Koliko je mozak aktivan, jako aktivan, malo aktivan ili tako. Imate to očituje u valovima, doslovno koji izgledaju kao valovi, na, ekranu od kompjutera, od, od, ovoga je, li, računala, kad gledamo. Mi možemo razlikovati nekoliko vrsta valova. Beta valovi, što sam rekao, su primarno valovi asocirani uz budnost. Ne govorimo govorim o zdravim ljudima bez patoloških stanja. Primarno asocirani uz budnost. To su brzi valovi koji, koji gdje mozak zaista radi. Opuštena budnost kad čovjek ide spati su alfa mozak nešto, nešto usporenije, možemo tako kazati, radi. Nakon što čovjek uđe u stadi, u prvi stadi sna, javljaju se takozvani teta ili theta, kako se već kaže, teta valovi. U stadiju dva spavanja, kad čovjek ide dublje u spavanje, e, Isto se isto postoje teta valovi, međutim, postoje dva vrlo specifična nalaza na eeg u tako da znaš da je čovjek u stadiju dva spavanja, a to su on možda malo kompleksniji, ali mogu sve jedno reći. Jedan se zove K-kompleks, K-kompleks, koji je jedan vrlo tipičan, jasan iz aviona znak na, na EG-u koji možeš odmah prepoznati, a drugi je takozvano vreteno spavanja, odnosno, jedan jedna, jedan br, jedna brza i kratka neuronska aktivnost koja se događa jako često u stadiju dva spavanja koja je često povezana sa memorijom i pamćenjem. jer misli se da su ti kratki brzi ritmovi egija koji vrlo malo traju povezani sa transferom pamćenja transferom memorije u duor memorije koje smo u danu jeli e, e, naučili da se pohranjuje u dugoročnom memoriju da je to ono za što služe ta vretena spavanja i ka kompleks. Je li to 100% točno? Naravno da nije, ali to je ono što se što se da radi. I nakon što uđemo u stadi tri odnosno duboko spavanje, tu se javljaju vrlo spori i veliki, da tako kažem, delta valovi koji su vrlo tipični za duboki stadi spavanja. Ono što, što razlikuje e, američko od evropske akademije e, e, spavanja evo akademije spavanja je što imamo tri neka se dijeli na tri neka se oprosti tri dijeli na dva dijela stadi tri i stadi četiri a samo ti varira koliko u određenom vremenskom intervalu imaš delta valova. Ako ti je više od 50% delta valova, to je stadi 4. Ako je manje od 50% delta valova u toj um, periodu, ti je stadi ja, To je nevažno, to je sve duboko duboko spavanje. I onda imaš REM stadi spavanja, nakon stadija 3, gdje ti se javljaju vrlo specifična brza isto neuronska aktivnost koja ti je miks beta valova i još jednih koji se zovu um, valovi oblik, kako bi to rekao na hrvatski, valovi oblika um, um, motorne pile ili pile generalno saw tooth wave, znači kao zubi od pile. Um, tako, se, tako izgledaju ti valovi koji su vrlo tipični za REM. I ono što je zanimljivo, REM ti se još zove i paradoksalno spavanje jer EEG izgleda vrlo slično u REMu kao u budnosti. I to ti je paradoksalno jer čovjek spava, ali zapravo izgleda kao da je, je budan I frekvencija srca ti raste, ubrzano ti je disanje, povećan ti je tlak, vrlo sliči na, na budnosti, na fascinantan ubiti stadi, stadi spavanja. Da li, uh, da li ima promjena na egu uh -huh. pretpostavljam da ima ali možeš li malo objasniti povezanost uh -huh. sanjanja odnosno snova uh -huh. sa događajima na, na date ono što je jedna od stvari je to, to je jedna kolegica iz bazela iz nekog, nekog švicarskog grada radi um, i ja sam slušao baš i vrlo zanimljivo predavanje jedan od problema kod tog predavanja je ti ne znaš kad čovjek sanja je li ne možeš baš ok, ja sad sanjaš, a on spava. Zako ne možeš ga pitati. I onda ono što oni rade je e, bu, kad misle da spava po, po određenoj frekvenciji na EG-u, oni probude čovjeka i, i pokuša, pitaju ga da li se sjeća, jesi li sanja upravo što si se probudio. I ne pokušava taj način neko korelirati te valove. Ja, ja nisam eksertu u tom polju, ali ono što oni rade izgleda zanimljivo. Ja ne mogu baš sve kazati da mogu sa 100% sigurnošću reći određeni EG valovi jednako, jednako, sanjanje, a osobito ne jednako, ne znam, agresivno sanjanje ili neko lijepo sanjanje, to je već iznimno teško, ali jedno jako zanimljivo područje. I rekao bih da Postoje određene regije mozga možda koje su malo više asocirane sa sanjanje ili malo manje, ali to je, to je sve vrlo, to je još jedno ja bih rekao ne istraženo. Ono što ti mogu, ne područje, Možda ono mogu reći o spavanju, sanjanju što je vrlo zanimljivo, možda zanimljivije od, od ovoga je ljudi koji su rođeni e, slijepi, oni isto tako sanjaju vizualno, što je jako zanimljivo jer su slijepi od rođenja ili koji su slijepi kasnije u životu što je možda lakše objašnjivo, ali koji su slijepi od rođenja i ono što se pretpostavlja je da ljudi koji su slijepi od rođenja zapravo im mozak za vrijeme spavanja vizualizira objekte koje oni diraju za vrijeme budnosti tako da diraju ne znam stol stolicu i to su nekakvi oblici koji zapravo onda oni sanjaju takve oblike što je vrlo zanimljivo tako da oni imaju vizualno sanjanje ljudi koji su gluhi imaju ljudi oh, prostit, ljudi koji koji su um, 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 ne gluhi, nego um, njemi. I, tako, njemi, mogu sanjati isto tako da govore u snu. Što je jako zanimljivo. Ljudi koji imaju amputirane određene um, um, udove ruke i noge, sanjaju da trče, sanjaju da hodaju, sanjaju kao da imaju te udove. Tako je to vrlo jedno zanimljivo, jedno fascinantno zapravo područje medicinje spavanja ti, ti snovi. Što je sa nevoljnim trzajevima naše mm -hmm. muskulature? Znači mm -hmm. jako puno ljudi uh, misle da je uh, ono kako kažem, kad se trznemo, kad mm -hmm. se utonuo u san. Da li to je. zaista tako? Ono to, to je takozvani hipnički trzaj. Što se događa? i Taj hipnički trzaj se jako najčešće događa u stadiju 1. Kad čovjek tek zaspe. postoje brojne teorije, znači ukratko ne znamo zašto se to događa. Teorija zašto se to događa je da mozak pokušava shvatiti koliki je tonus, koliki je, kolika je aktivnost mišića. I sa tim trzajem on provjerava ok, su li ti mišići opušteni ili nisu opušteni. Jer kako čovjek ide dublje u stadije spavanja, mišići postaje sve opušteniji do stadija rema kada je potpuna atonija, odnosno najveća opuštenost, najniži tonus mišića. I sad je to teorija koja je, ne, ne znam koliko je točna, koliko nije, ali to je zanimljivo. Tako da to se događa u biti u stadiji jedan taj, taj hipnički trzaj. Negdje sam pročitao da ta atonija mm -hmm. je zapravo nekakav obrambeni mehanizam naših tijela da je. prilikom spavanja, odnosno sanjanja, je. mi sami sebe ne ozljedimo. je Da li je to istina? Mislim da je to, to čak neka studija bila na mačkama. Ako je se ne na mačkama na što... i to je jedan francuski uh, istraživač, mislim da je u 60. godinama. Uh, mislim da se zove Michel, ili kako se to već čita, Jouvet. Mislim da je Jouvet, prezime Jouvet. I on je zapravo radio studiju mislim da je u 60-im, ali nevažno, znači prije 50 godina, na mačkama. On je uništio mačkama, to se, ja ne znam koliko je danas to etički dopuštivo, ali tada je još to bilo, on je uništio mačkama jedno područje u moždanom delu, znači jednome, jednome dijelu um, koji se nalazi odmah uz mozak. Jeli. Uništio jedno područje za koje on smatrao da je važno za upravo tu da je, da je zaduženo za stvaranje te atonije mišića odnosno te velike opuštenosti mišića i kad je uništio to područje onda je vidio da te mačke koje se pretpostavlja da sanjaju sanjaju vrlo fizički da tako kažem šapama su se kretale um, i kao da su se trčale ili borile s drugim mačkama i onda je ideja o tu nastala ok u ljudi je vjerojatno to da ne ozlijede sebe ili druge oko sebe ovaj, ali to je, to je to je teorija jer teško je to dokazati zašto je isključivo ima atonija mišića. Ono što mogu reći atonija mišića može biti zbog, isto zbog nekakvih drugih razloga. Čovjek u stadiju REMA, čest, jedna od e, stadija gdje može biti su parasomnije. Odnosno, e, a to može biti u dubokom spavanju isto, ali parasomnije su poremećaj spavanja gdje čovjek radi aktivnosti koje nisu normalne za spavanje. Na hodanje. Mjesečarine. Mjesečarine, hodanje za vrijeme spavanja. E, struganje zubima. Ili što smo mi imali u laboratoriju za spavanje e, čovjeka koji je bio agresivan za vrijeme spavanja, nesvjesno. Kad kažem agresivan, kažem, on se ustava iz kreveta, Nesvjestan, spava, to je parasomnija, i počeo je razbijati sobu oko sebe. Nesvjesno. I onda je sestra, je li ušla, to je bilo u bolnici, sestra je ušla u sobu i probudila ga iz te agresije i on nije bio uopće svjestan što se dogodilo. Tako da to su isto nešto ne, zanimljive te parasomnije um, koje, koje se događaju. Tako da može biti i zbog toga, u biti što opet ima veze zapravo da se čovjek ne ozlijedi, da, da može biti da je radi toga, ali... Točno 100% ne možemo reći zašto, ali najbolja teorija koja drži vodu po meni je da se ne ozvedimo. Ili sebi, drugo ko sebi. Ajmo se malo još vratiti na faze spavanja. Mm -hmm. U kojoj fazi spavanja, odnosno sna, mm -hmm. Je najbolje se probuditi. Da, najbolje... Da, da li je bolje se probuditi u rem fazi spava na kraju rem faze, dok još ona traje, ili opet u na prvoj mm -hmm. fazi spavanja kada smo već krenuli u sljedeću jel, sljedeći ciklus? Ono što ti mogu reći, da je najgore sigurno u dubokom spanju se probuditi. Znači, u stadiju 3, zato se čovjek osjeća umorno, zbunjeno i treba vremena da dođe sebi. Ono što bih ti rekao, je da se probudiš na kraju rema savršeno. Ako to uspiješ tajmirati, svaka čast. Ali ako se probiš u stadiju jedan, to je ok, nego samo je važno da se ne probudiš, jer će se osjećati jednostavno ne najbolje u dubokom, dubokom stadiju spavanja. Imaš aplikacije nekakve, ja sam komunicirao sa jednom, jednom tvrtkom, isto ovaj, vrlo ne je vrlo popularna jedna aplikacija za spavanje. Slobodno možeš spomenuti. Znači... Odlično, znači zove se Sleep Cycle aplikacija, ako se možda čuli, ima ne znam, desetke milijuna downloadova um, i švedske firma jedna koja isto radi tu aplikaciju gdje te pokušava probuditi ne u dubokom stadiju spavanja. I ti biti namisliš na mobitelu da te probudi od ne znam, 7 do 7.30, nema 7.15, nego 7.30 i ona te ona probuji na temelju je li, toga kako ona misli da, u kojoj misli da se stadiju spavanja. I jedna zanimljiva stvar, ne znam koliko je točna, ali jedna zanimljiva stvar što oni pokušavaju, pokušavaju napraviti. To je, mislim da sam čak skinuo jednom tu aplikaciju, mm -hmm. pokušao s njom se probuditi, pa se skoro i na posao. E, tako je. Tako da vidiš. Ej. Ali, ali je bilo, ako se ne varam je mm -hmm. te aplikacije, da ona uh, prima zvukove koje mi tako proizvodimo je. tokom spavanja mm -hmm. u smislu meškoljenje. Tako e, la, nekakve kretnje, mm -hmm. ljudi kažu, ili smislu disanje, mm -hmm. tako je I ako je stavimo dovoljno blizu, tako tako je. ako čak stavimo na madrac, mm -hmm. ono osjeti u biti pomicanje je. i na temelju toga pokušavate probuditi u smislu sa laganim nekakvim. Vibracijama ja mislim čak pa onda I zvukovima zvuk mislim da, da su čak da, bili da. Ono što sam isto zanimljivo pričao je sa um, Čovjekom koji je bio viši direktor uh, Medicinski direktor Samsunga Ogromne ali, tvrtke koja ima svoju health diviziju Ogromno isto Um, sad inače radi u Microsofta, sad je čelnik um, medicinske divizije Microsofta Vrlo je zanimljiv, um, iznimno talentiran čovjek za te stvari I on mi je baš pričao kako su u Samsungu razvijali um, aplikaciju um, ovaj, Pametni sad, smartwatch, ali, ali da, ti da ti prati spavanje, da ti pokušava probuditi se u tom stadiju spavanja oni su radili um, um, taj dio, um, kalibrirali taj sad po frekvenciji srca jer su neke studije koje koja nisam možda upozna s njima, pokazale da, da frekvencija srca dobro kole, korelira sa stadijem spavanja. Da, meni jasno frekvencija srca ide dole do rema kada se diže, ali nisam znao da možda toliko dobro korelira sa tim stadijima spavanja, kako to funkcionira u ljudi koji imaju možda nekakve srčane aritmi ili nešto. Ne znam, ali na primjer to je bilo glavno na temelju čega su ljude budili u, ovaj, izbjegavali buđenje u dubokom, stadiju spavanja, što me je zanimljivo. Ajmo onda pokušati definirati koliko sna mm. je čovjeku potrebno za najbolji oporavak, kako kognitivni, tako i fizički oporavak. Osim one Najjednostavnije definicije 7 do 9 sati ljudima do 18 do 65 godina. Jer inače sam na, ovoj, na uredničkom odboru jednog časopisa Američke akademije za, za medicinu splane, pa dobivaš ove update-ove. I, I te stvari še, 7 do 9 sati. Ja bih ti rekao, nemoj ispod 6. Molim te, nemoj ispod 6. Nemoj ispod 5, kao što sam ja zbog aviona. To je jako loše. Znači, to ne, zaista ne treba. Ono što, ono što bih rekao je da je zaista... Um, um, underappreciated, malo se cijeni koliko je ova arhitektura spanja važna. Jer hrpu ljudi sam vidio u, u, u klinici koji dođu ja spavam sedam sati, ali opet sam umoran. Ja spavam sam, ali opet sam umoran. Konstantno. Da, to može i poremećaj spavanja, apnea o kojoj možemo pričati, apnea spavanje, ali to doista može biti pod navodnike samo poremeća arhitekture spavanja, koji nema lijeka da ti ja sad dam ovako nešto, super, to se izlječe. To je, to je treniranje da ideš spavanje. Ovo sve ovo higijenu spavanja koju smo pričali malo prije i u isto vrijeme i da pokušaš tu arhitekturu spavanja, da ima nekakvih lijekova koji ne bih uopće rekao da djeluju direktno na povećanje ili smanjenje stadije spavanja, već generalno na usnivanje i to, pa onda možda uspije izlječiti ta, taj poremećaj arhitekture spavanja. Ali osim 79 sati zaista je važna i kvaliteta spavanja. Uh, što se događa sa našim tijelom prilikom spavanja? A da je pod utjecajem ne znam nekakvog treninga u smislu. Kaže se da je san najbolji oporavak naših mišića. Pričamo o tome zato što je velika većina gledatelja slušatelja ovog podcasta su sportaši ljudi koji treniraju i koji zanima kako mogu iskoristiti što kvalitetniji san za što bolji oporavak kako bi bili spremni za aktivnost sljedeći dan. Možeš li nam objasniti što se to događa sa našom fiziologijom u samim mišićima ili u našem organizmu, a da je pod utjecajem spavanja? Ono što, ono što, ti mogu reći, baš imamo jedan projekt o spavanju i sportu, pa to sam upoznat dosta s tom temom. Ono što bih ti rekao je, spavanje utječe na tri kategorije, tri nekakve kategorije u sportaša. Performanse, smanjenje rizika od ozljede i brži oporava kad se ozljeda, kad se ozljeda dogodi. Ono isto tako što je važno je da tih radova malo. Znači, radova koje, da ti ja sad mogu do molekule objasniti, nažalost, kako spavanje utječati, mogu generalno ću ti ovako reći, ali ne, nažalost ne mogu jer tih radova nema. I onda, apropo toga, i ne znam, najdetalnije, um, najdetaljnije, ne znam se u biti generalno kako točno spavanje utječe. Ali ono što se zna i da je spavanje, na primjer, imaš, jedan, imaš jednu molekulu uh, koja je iznimno važna za kontroliranje cirkadijanog ritma koja se, na primjer, nalazi između ostalog u mišićima, primar. Što je zanimljivo zove se B mali 1, na primjer ovako jedna zanimljiva, zanimljiva molekula, zanimljiv gen u biti, koji, koji, se, koji je važan za cirkadijani, cirka ritam. Spavanje, osobito dubokoj stadi spavanja, što je iznimno važno, duboki stadi spavanja, utječe na oporavak tkiva. Ono što su, vi, nažalost, detalje ne mogu reći, nego što mogu ti kazati ove studije koje smo gledali, je da ljudi koji, koji, su spavali duže, uspored ljudima koji spavali, a to su dva sata, ali mislim da je bilo sedam, 7, i 7, sati ili šest i osam, zaboravio sam, su imali brži oporavak od ozljede. Ne brži oporavak 50%, ali mislim da je bilo 10 ili 15% brži oporavak od ozljede. Ono što je važno je da su ti ljudi imali manji rizik za buduću ozljedu. To mi je isto, buduću, isto, karaktera, buduću ozljedu. To mi je isto važno. Ono što bi ti rekao da je spavanje jako, jako važno je generalno kognitivni procesi. Jedna od ideja zašto je spavanje važno za kogniciju, nekakve recimo molekularni dio, za vrijeme budnosti čovjek nakuplja mozak ili razno razne a, a, produkte koji izlaze iz staničnog metabolizma. Mozak radi, logično kao što imaš auto, uzmeš benzin, ili benzin se u motoru kako već i izađe nekakav nusprodukt. Isto tako, stanica uzima hranjive tvari i izlazi nekakav nus produkt. Taj nus produkt, Um, te tvari trebaju biti odnesene iz mozga isti dan ono što je važno spavanje i ja rekao da je ovo gotovo pa potvrđeno Nioš, jer jedni ljudi ne vjeruju u ova što ću sad kazati zbog razloga ne znam točno kojih a drugi ljudi je to je objavljeno istraživanje koje može snaći na međutim neki nisu baš sigurni da je tako duboko spavanje potiče um, micanje tih toksičnih stvari iz mozga na sljedeći način, takozvanim glimfatičkim sustavom. Znači nije limfatički, ni ne znam kako, nego glimfatički. Glimfatički ima onaj dio od limfatički jer asocira na limfni sustav, djeluje kao limfni sustav, a drugi dio ovaj glija, glimfatički, je što su glija stanice, odnosno moždane potporne stanice, i imune stanice, važne za aktivnost ovoga sustava on funkcionira na način što tekućina u mozgu za vrijeme spavanja prola, i to je dubokog spavanja kada je najaktivniji ovaj glinfatički sustav ide kroz recimo prostore između žičanih stanica skuplja te tvari toksične i odvozi ih dalje u venski sustav i dalje iz tijela. Kada čovjek ne spava i to ne funkcionira, te stvari se nakupljaju ili kratko spava pokazano da te toksične tvari mogu uzrokovati, mogu povećati rizik za neurološke bolesti, Alzheimerov bolest. Tako će često vidjeti glinfatički sustav i Alzheimerov bolest u paketu i spavanje, odnosno ne spavanje i Alzheimerov bolest u paketu moguće radi ovog sustava koji ti opisujem i ne odvođenja ovih toksičnih tvari tim, tim glifatički sustav. To je jedna ovaj, od, rekao bih, možda zadnjih 7-8 godina otkrivena jedna nova stvar, taj glinfatički sustav. Koliko položaj tijela mm -hmm. u toku spavanja ima utjecaja zaista na arhitekturu spavanja? To je odlično pitanje koje smo... Pardon, Res... i koji bi najoptimalniji položaj tijela bio za spavanje? Znači, odgovorit ću na prvo, pa na drugi dio. To je odlično pitanje koje smo mi isto u laboratoriju pokušali otkriti. Zašto čovjek spava konstantno na u, u položaju horizontalno sa tlom, ajmo tako kazati. Zašto spava, zašto ne spava na stol? Zašto ne spava na nogama? Zašto ne spava na stolici ili bilo kako? Naravno da može, ali u normalnim uvjetima priča. Odgovor je zašto čovjek spava, ne znam Možda zbog toga teorija, zato što će se dogoditi atonija spavanja, a atonija mišića i nije baš dobro da se tad nađe na nogama će past i uzdjedi se. Tako da je moguće jedna od, jedna od takvih ideja. Druge ideje zaista ne znam koje o, su. Ja možda dati Naravno. ideju. Evo, Naravno. Što je meni palo na pamet. možda je to zbog tlaka, odnosno krvnog tlaka, jer je naj, možda mm -hmm, najlakše mm -hmm. srcu pumpati krv da svih može bit. dijelova tijela. Može biti, za vrijeme spanja može biti. Ali odlična ideja, možemo pokušati testirati i vidjeti kako, kako to funkcionira, ali zapravo odgovor, nemamo full odgovor, 100%. Ono što bi ja preporučio nevezano za odgovor je da ljudi ne spavaju na leđima. Vrlo jednostavan razlog. Zato jer apneja, odnosno jako čestlja, jako česti poremećaj spavanja, poremećaj disana za vrijeme spavanja, osobito muškaraca, starijih i nešto debljih muškaraca, se najčešće javlja na leđima kad čovjek spava na boku, puno je manja vjerojatnost ili puno je blaža apneja na bilo kojem boku. Tako da to je zašto bih preporučio. Apne, e, tako da to je zašto bih preporučio spavanje na boku. Ali drugih nekakvih razloga, osim patološkim stanjima gdje čovjek ima neke problema s plućima i to pa treba spavati nekako malo u povišenijem položaju što znaš, pričamo o ljudima koji možda nemaju nužno poremećaja ostalih, osim možda apneje. A što je, ne znam, što se spavanje na trbuhu? Mm -hmm. Spa totalno ok. Ono što bih rekao je, ima ona ideja um, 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 spuštanja male um, infancovih, male djece do, do, godine dana. Ako možda znaš da ljudi ih stave na leđa i onda je nekakva ideja da, da nažalost se vrlo rijetko se dogodi da idući dan nisu djeca živa zbog nekog razloga i sad se to povezilo sa svim i svačim. Najzadnje što sam ja vidio je da to nije povezano sa, sa spajanjem leđima i male djece i to, ali što je preporuka da bilo bi dobro ipak monitorirati tako malo djecu manje od godinu dana ako je moguće zna da je to jako teško sigurno roditeljima, ali ipak monitorira svako par sati da li je sve ok zbog XY razvo. To je najnovije što sam vidio da nije spavanje leđima jednako ogroman rizi, rizični faktor za, za smrt male, male djece doduše djeca u svojoj nekoj razvojnoj strukturi na početku se niti ne mogu okrenuti, mm. niti yeah. na bok, niti ništa, mm -hmm. ali oni imaju tu prednost što imaju možda malo veću glavu pa im sad mm -hmm. ta glava ne zabacuje se previše iza pa nema mm -hmm. poznatog yeah. hrkanja. Je, kod, <laughs> kod da, da. Sad kad si već načio tu temu uh, slip-up ne, mm -hmm. uh, možeš li definirati što je slip mm -hmm kako ona nastaje koji su, koji su sve utjecaji znači uh -huh. vanjski utjecaji koji mogu p, pridonijeti to sleep apnea i što uh -huh. ona zaista znači za uh -huh. čovjeka ali i za njegovo dugoročno zdravlje je. to jest kakve posljedice uh -huh. ostavlja Sleep apnea je poremećaj na, najčešći poremećaj disanja za vrijeme spavanja a najčešći poremeća spavanja je poremećaj spavanja nesanica logično je Poremeć apnea se definira kao prestanak disanja za vrijeme spavanja od barem 10 sekundi ne pet, ne sedam, nego barem deset sekundi i obavezno se nakon toga ili za vrijeme biti toga javlja takozvana desaturacija, odnosno pad zasičenosti krvi sa kisikom od barem 3%. Kada vidiš to, vidiš da čovjek ne diše, vidiš da je desaturacija, ti možeš reći ovo je jedna, ovo je jedna epizoda apneje. Ukoliko se te epizode javljaju manje od pet puta u satu spavanja, to se ne deklarira kao doista da čovjek ima apneju kao diagnozu. Ono, ukoliko bi bilo poviše 5 sati, 5 puta po, po satu, to bi se deklarirao kao blaga apneja. Od 5 do 15 puta. Od 15 do 30 puta je srednje teška apneja za vrijeme spavanja i 30 više puta je teška apneja za spanja. Tako da ti ljudi imaš, često ljudi koji ti imaju apneo, od taj indeks ili koji, koji, se mjeri imaju 35, to znači 35 puta u satu, znači svako dvije minute, prestanu disa po minimalno 10 sekundi. Ili potpuno, ili gotovo potpuno prestanu disati To su vrlo ozbiljni poremećaj spavanja. Koji je problem sa apneom? neće se ništa dogoditi ako apneju čovjek ima jednu noć. Ali nažalost to nikad nije tako da ima jednu noć i ona nažalost ostane. Najčešće se apneja, najčešći uzroci apneje su, ja bih rekao, fizičke ili fizionomske naravi u smislu. Muški spol je definitivno povećim većim rizikom. Je li to ima neke nekih drugih razloga, osim ovih koji ću kazati, ne znam, a ovi koji su mi najvažniji su debljina, odnosno povećana tjelesna masa, to je iznimno važan faktor za apneju. Široki vrat, široki vrat bilo zbog debljine ili nekog drugog razloga ili određeni anatomski deformiteti u dišnom, dišnom putu. Zašto je debljina, debljina i široki vrat za debljine spanja važni? Zapneju. Zato jer kad čovjek spava, mišići se opuste. To smo, to, smo, to smo rekli kako se mišići opuste tako više nema tolike snage ima dovoljno u ljudi koji nema ima dovoljno ali u određenih ljudi nema dovoljne snage da se drži dišni put konstantno otvoren jel Diš, mišići u, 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 u grkljanu ždrijelu i to nema to dovoljne snage i zbog razloga koji zaista se ne zna je u ljudi koji imaju ove poremećaje taj, taj dišni put praktički kolabira barem ovo 10 sekundi, kako on kolabira, ljudi prestanu disati. I onda se događa to da ljudi počinju, pokušavaju, po, ne bih rekao panično, ali zaista jako i snažno pokušavaju disati i napokon prodišu. Problem, problem apneje je što za vrijeme tog nedisanja se smanjuje zasičenost krvi kisikom. Kako se smanjuje kisik, tako se, tako, tako, se aktivira jedan dio živčanog sustava koji se zove simpatički živčani sustav jer vidi, ok, smanjeni mi kisik, treba reagirati. Kako on konstantno reagirava svako 30 puta u sat, svako 2 minute u satu, 10 godina, to možeš misliti koliko je to, koliko je to noći ili koliko je to, ne znam, tisuća, stotina tisuća puta koje mora reagirati, može se dogoditi njegova disfunkcija. Kada se dogodi njegova disfunkcija, onda se povećava rizik za hipertenziju, odnosno povećani krvni tlak, koji onda opet povećava rizik za moždani udar i sve ostaje udar i tako dalje. Povećava se rizik za diabetes, koji onda opet povećava rizik za moždani udar, bolesti bubrega i tako dalje i tako dalje. I to je sve problem ukoliko se ta apneja ne liječi. Znači, važno je mi je apneji ne dopusti da, da se zasičeno s krvi kisikom padne. I to, to ne dopuštamo na način što ljudima damo jedan aparat koji se zove SIPAP, CPAP, odnosno na to zovem obrnuti usisivač. Usisivač usisava, a ovo upumpava. On izgleda kao jedna kutija sa strane kreveta na kojoj je povezana cijev na kraju koje je maska. I tam, tu masku čovjek stavi na nos ili i ili usta, ovisno o dizajnu maske, udobnosti tako dalje I ona praktički diše za tebe tijekom noći. Međutim, ona kontinuirano upuhuje zrak što određenim ljudima predstavlja problem jer ti trebaš udisati ali izdisati protiv tog pritiska zraka i onda neki ljudi nekad imaju osjećaj gušenja teško im je disat i onda nekakve druge terapije nekakve druge vrste recimo sipapa se daju ono što se može dati je takozvani bipap odnosno bi level sipap a ovo sifo stoji continuously positive airway pressure, stoji kontinuirano pozitivni pritisak zraka, jer CPAP pod kontinuirani istim pritiskom upumpava zrak. BIPAP -up ima dvije razine. Dvije razine. Jedna kad udišeš zrak, jedna kad uh, udišeš, a druga kad izišeš. Kad izišeš je manja, tako da ti je lakše izdisati. Ali imaš i treću opciju koja se zove APAP, automatski uh, uh, positive airway pressure, um, koji automatski regulira tlak zraka kako bi se prilagodio tebi. Ali klasika je zlatni standard je CPAP, jer ipak jedan dobar dio ljudi ga prihvati, drugi dio se treba malo prilagoditi, a jedan, teško mi sad reći koliko post sigurno je desetak posto, dvadeset posto ljudi, ipak treba prijeći na BIPAP ili nekakve druge, neke druge terapije. Tako da to se koristi samo za vrijeme spavanja, ali je problema apne što je većinom neizlječiva. Što znači, da, ukoliko čovjek nema fizi, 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 fizičke deformitete ili puta ili bilo što nešto što, je, što se može popraviti kiruški ili neki drugi način, debljina na primjer ili može se popraviti, teško je ili god, zapravo neizlječiva apnea i kontinuirano moraš nositi sipa. Tako da to je problem. Uh, SIP-up odnosno samo up mm -hmm. je samo modalitet el, tako, mm -hmm. tog aparata kojena, tako na je. on funkcionira. To je u biti mm -hmm. neinvazivna mehanička ventilacija. Tako je. To, to se koristi ono, pogotovo sad u vrijeme pandemije. Taj da. aparat se koristio toliko puta da su ljudi mislili da je to respirator. U biti to je nešto da. malo drugačije, ali mm -hmm. ovaj, sad ljudi mogu shvatiti u biti kako to da. izgleda taj aparat da. i kako ti ljudi u biti... Uh, što oni se moraju proći mm -hmm. u svojoj noći da bi normalno spavali, znači to je stvar je... nelagoda ta, ta je. maska, je. neki ljudi dožive je. panični napada zbog je. toga jer je mm -hmm. ono neprirodno, potpuno uh, kako ljudi mogu to jest, koji su najraniji simptomi mm -hmm. sleep apnee? Kako mm -hmm. ljudi, znači, mm -hmm. osim da tebe sad neko promatra tokom sna i da si mm -hmm. ti uh, kako vi to kažete, kad idete na procjenu sna, kako na, na, polisonografiju tako, misliš? Tako, tako, tako. Je. <laughs> e, da ne odu na to, a kako mm -hmm. oni mogu posumnjati da imaju slipak apneo? Da. Osim ako spavaju pored a, nekog može to potvrditi, to... ali ako ne spavaju pored neko, kako oni to Bil... mogu potvrditi? I, da, idealno da spavaju i da osoba kaže, ok, ne dižeš trebaš ići na evaluaciju. Ali, ako ne spavaju, ili ljudi koji često putuju pa onda ne spavaju pokraj nekog nego sami, ili koji jedno, žive sami u sobi, jedan od najčešćih simptoma, neki od najčešćih simptoma su umor tijekom dana, je bih rekao 90%, 100% ljudi. Znači, taj umor tijekom dana je konstantno i ljudi ti uvijek, uvijek kažu, gotovo uvijek kažu, ja spavam svih sedam sati, ali ja jednostavno sam pre... Ja ne mogu funkcionirati tijekom dana. To budu zaista enormne količine umora. To nije malo mi se spavali, nego zaista enormne količine... Znači, umor tijekom dana, hrkanje često se javlja hrkanje kod tih ljudi, manjak bilo kakve koncentracije tijekom dana, što može se povezati s umorom, spavanje tijekom dana, jer ti ljudi su umori pa onda pokušavaju zaspati tijekom dana, suha usta se javljaju, glavobolje ujutro se javljaju, ali rekao bih umor i idealno ako neko može vidjeti, ali ako ne može vidjeti da ne spavaš, umor tijekom dana uz normalnu količinu sna, o, osobito, znači može bilo koga, od djece do najstarijih muškaraca, žena, bilo, može bilo koga, sportaša, bilo koga, ali na, ipak češće muškarci srednji do starije životni dobi Prekomjerne tjelesne mase je primarna rizična skupina. A onda naravno žene, djeca je to. Ti ljudi najčešće spavaju mm -hmm. preko dana, jel imaju potrebu da spavaju je. preko dana. Je. Danas svi zagovaraju moć power nepa. Da. Koliko je on zaista nama koristan? Da. Kako mi njega možemo iskoristiti? Mm. Koliko bi on trebao trajati ako bi ga yeah. uopće trebalo biti i kada je dobro ga možda iskoristiti? Mm. Pa, power nap je jedna vrlo vrlo cool stvar koju bi ljudi mogli koristiti ali pravilno. Power nap, znači ključna mi reći nap, a ne sleep, znači nije power sleep i ne treba spavati 3 sata tijekom popodneva. Beauty sleep. Opet. O, beauty koji ja nema naravno. Ali e, power nap je odlična stvar, preporuka totalno ok, ali treba kontrolirati do 30-40 minuta maksimum. Zašto? Problem je ako mi, rekao sam prije da onaj ciklus spavanja od stadija 1 do rema traje negdje oko 100 minuta trebamo ne ući, cilj je ne ući, oprosti, evo ga, cilj je ne ući u duboko stadi spavanja za vrijeme power nepa. Zašto? Zato jer ako uđemo u duboki stadi spavanja i to se događa, ne, jedan dan neće biti nikome ništa. Nego se to događa svako drugi dan, a ljudi, ima, mislim da ima ljudi koji spavaju svaki dan, svako drugi dan popodne, možda sat vremena ili sat i pol vremena, Može se cirkadijani ritam vrlo lako poremetiti. A onda, ako se poremeti cirkadijani ritam, odnosno ritam koji ti kaže u 11 ćeš ići spavati, u 7 ćeš se dignuti kako god, odjednom će ti kazati, ok, ne trebaš u 11 ići spavati jer si već spavao dva sata popodne, pa sad ti se tek u 1 počne spavati. A onda se nećeš dignuti u 7, ćeš se dignuti u 9. I onda to poremeti cirkadijani ritam često do te mjere da ljudi pokušaju u 11 zaspati i ne mogu. I onda se žale na nesanicu ili odnosno da ne mogu ići ili se bude tijekom noći, ali često žalim nesanicu, ja sam u krevetu sat vremena i ne mogu zaspati. A to se često događa zbog nečega što se uopće ljudi ne sjeti, što spavaš možda popodne sati povremena I logično ti ne treba ti spavanja 15 sati, nego samo 7 ili 8 sati. Tako da to, to bih preporučio do 30-40 minuta. Tako. I idealno ima jedan, ima jedan, period zapravo u cirkadijani ritmu kad, kad ne mogu reći da je čovjek dizajniran da spava popodne, da spava tijekom dana, ali ima jedan period od dva, u normalnom cikladnom ritmu, ne od neporemećenu, od 2 do 3 sata ili 2 do četiri sata je ta nekakav period kad čovjek po tom cikladnom ritmu i ima inklinaciju ići spati. Ali rekao sam, ne treba spavati dva sata. Hm. E, koji su da benefiti toga uh -huh. power nepa? Power nepa je odlična, znači učenje i pamćenje je odlična stvar odmor i koncentracija jer to je do, do, vrlo refreshing vrlo osvježavajuće bude za čovjeka te kognitivne stvari bih rekao su primarne ne bih rekao da nedostatak power nepa uopće uzrokuje povećan rizik za neke neke dugoročne bolesti a isto tako ne bih rekao da power nap uzrokuje nekakve smanjene rizike za bolesti tako bih rekao to vrlo jedno akutno kognitivni akutni kognitivni benefit da ima ta power nap ako smo sada, uh -huh. recimo, rekli smo da ajmo reći neka četiri ciklusa uh -huh. uh, u toku sna je to trebalo proći, jel uh -huh. tako, kompletna, uh -huh. u najboljem slučaju, uh -huh. uh, i ako smo slučajno spavali kraće za jedan ciklus, uh -huh. da li je možda dobro poslje podne odraditi uh -huh. taj još jedan ciklus u vidu nepa, ali da. ga produljiti na 110? Odlično sinora. pitanje i ja bih rekao da, nažalost, u matematici je 2 plus 2 4. U spavanju, nažalost, 5 sati po podne i 2 po danu je 7, ali nije 7. Znači, to nije 7 sati spavanja. Važno je po noći u kontinuitetu spavati 7 do 9 sati. Spavanje tijekom naših 5 sati, popodne 2 sata nije nadoknada jednako 7 sati. Nažalost nije. Bilo bi izvršno da je, ali nažalost nije. Ovim putem ćeš samo spavati manje nego što je potrebno po noći, a zbog spavanja po danu ćeš dobiti poremećaj cirkadinog ritma za mjesec dana, inače ćeš opet još manje spavati po noći i slabije spavati po noći. Tako da, nažalost, nije 2 plus 2. Četiri. A što je sa isto taj cika, cirkadijski uh -huh. ritam? Taj cirkadijani ritam dolazi u biti od, od latinske riječi cirka koja znači oko i dijani, dies ili diem što znači dan. Znači, to je ritam koji traje oko i u dužine oko jednog dana što je odlična definicija jer on ne traje točno 24 sata. On traje mislim 24 sata i 5 ili 10 minuta, ako što je blago iznad 24 sata on traje. I to je ritam koji, koji, kontrolira jedna mala grupa, primarno kontrolira jedna mala grupa neurona, živčanih stanica koja se, koja se nalazi u dijelu mozga koji se zove, i to je jedina latinska riječ koju ću kazati, se zove suprahijazmatski nukleus odnosno suprahijazmatska jezgra i to je takozvani SCN, SCN, Suprahijazmatic Nucleus je, je temeljna grupa neurona, nukleus kao samo jezgra je grupa neurona koja kontrolira taj ritam. On dobiva input, najvažniji input od svjetla, vanjskog svjetla znači ukoliko je vani svjetlo da sad ne objašnjamo taj živčani e, neuralni put, ukoliko je vani svjetlo, cirkadijani ritam kaže, ok, ta grupa neurona kaže, ok, vani je dan, ti trebaš biti budan. Ukoliko je vani noć, on kaže, ok, noć je, trebaš spavati. Međutim, to nažalost nije tako jednostavno, jer kad mi tijekom noći u jedan sat na večer, u ponoć ili jedanest na večer, gledamo film, radimo na kompiteru, gledamo na mobitel, to je svjetlo. I onda mozak kaže, ok, vani je još uvijek svjetlo, iako bi zapravo trebala biti noć što treba napraviti A ukoliko se to često ponavlja korištenjem mobitela tableta laptopa i tako dalje po noći u 11 ponoć na večer, velike da će dobiti poremećaj cirkadijenog ritma i onda ćeš, neće više spavati u ponoć nego u dva ujutro. Ovo vrlo plastično govorim. A to će naravno uzrokovati to da ćeš spavati kraće će trebaš probuditi za posao, školu ili bilo što, a to će dovesti do kronično zdravstvenih podstavica za 5, 10 ili 15 godina. I ono što bih rekao za cirkadijani ritam je, on, pošto je on pod kontrolom svjetla, Primarno svjetla. Ne samo svjetla temperature, isto tako, ali primarno. Svjetla bio jedan eksperiment, um, kad je to bilo možda 70 ili 60, ne znam, ovako možda 40 godina, eksperiment kada su dvoje znanstvenika pokušali vidjeti da li oni mogu taj cirkadijani ritam produžiti na 25 sati, na 26 sati ili koliko već. I oni su otišli u jednu pećinu bez svjetla. I onda su doista, kada su se, kada, mislim da je to trajalo 10-20 dana, vrlo dugo za pećinu, poni su hranu i to sve. Kad su izašli iz, tog, iz, to, iz te pećine, njihov cirkadijan ritam je doista bio duži za mislim, sat ili sat i pol. Znači u 20 ili koliko dana su oni bez svjetla uspjeli produžiti cirkadijan ritam, što je direktan dokaz da je svjetlo glavni faktor koji utječe na dužinu cirkadijanog, cirkadijanog ritma. Što je onda sa područjima poput Norveške, Švedske koje imaju... Dan je. puno dulje je. nego što mi ovdje možemo zamisliti, je. jel? I noć. To, je i noć. To, to je isto odlično pitanje i to da, definitivno znači ukoliko je konstantna noć ili konstantno svjetlo, to definitivno može utjecati na, na kvalitetu spavanja. Kao što sam rekao i za temperaturu, kako niža temperatura je bolja za kvalitetu spavanja, tako konstantna noć i slično, ali opet treba reći jednu stvar ovdje. Iako je vani noć, ti ljudi najvjerojatnije borave, ako vani mrak, borave u osvjetljenim prostorima. Iako postoje određene valne frekvencije svjetla koje jače utječu na cirkadijan ritam, svjetlo ove kućne rasvijete ili na poslu dovoljno dobro utječe na cirkadijan ritam da možda kaže ok, van je dan. Tako da ima taj faktor koji ne trebamo zaboraviti, ali definitivno ljudi koji žive baš si baš sjeverno, ne možda u ho nego baš sjeverno, definitivno imaju drugačiji cirkadijal ritam. Ne ne, kad kažem drugačiji ne mislim 27 sati versus 24, nego 2410 versus 2415, a to je neprimjetno na dnevnoj na dnevnoj razini. Da li uh, mislim danas mm -hmm. toliko toga ima i toliko krivih informacija mm -hmm. vezanih za plavo svjetlo, razlika mm -hmm. između plavog i onog crvenog narančesto žutog mm -hmm. svjetla? Aha. Kako ono zaista utječe na nas? I uh -huh. Recimo, uh, ti si rekao da svjetlo najviše utječe Tako na je. nas. Da li još nešto osim temperature i svjetla uh -huh. uh, direktno utječe na cirkadijski ritam uh -huh. u odnosu, uh, pričamo o očima, znači kako oči uh -huh. percipiraju taj uh, ritam? Znači, primarno bih ti rekao temperatura i, i svjetlo. To su dvije zaista primarne stvari. Ostale stvari koje mogu utjecati Nekakvi ambijent u smislu Koliko je čovjeku comfortable, nije comfortable Ali to je sve rekao bih po, To sve što ću sada reći je Dovodi do toga da čovjek slabije spava Što onda remetice kad Ne bih rekao direktno utječ Nego blago indirektno ako tako mogu reći um, tako te neke ambijentalne stvari mogu utjecati, naravno klima što smo vidjeli rekli ta temperatura, ali to su primarne dvije stvari koje u okolišu čovjek, čovjek doživlja. Ne mislim da će utjecati, ne znam, mirisi i to, naravno možda čovjek ne spa mirisa i to, ali ne mislim da će mirisi ili nekakva druga osjetila utjecati utjecat primarno na, na cirkadijani ritam. Ovo plavo svjetlo što si rekao, um, rekao ono što je važno, bilo koje svjetlo će utjecati na ritam. Neko jače, neko manje jako. Plavo svjetlo će utjecati jače od ostalih valnih frekvencija svjetla. Ono i, imaš onda na mobitelima onaj, onaj blue light filter, filter blue light, imaš nekakve naočale kog sam vidio. Koliko to dobro djeluje, vjerojatno bolje nego išta, ali ja nisam siguran da sam vaš vidio studija koje pokazuju da ovo totalno uklanja plavo svjetlo i zbog toga će zaista spavati odlično. Mož, sigurno je pokazano da uklanja u određenoj mjeri, koliko ja, ja zaista ne znam određeni mobitel ili to. Ono funkcionira na način što svjetlo, plavo svjetlo ili dobro koje je svjetlo, Pada na mrežnicu u oku i tamo se aktiviraju određene žičane stanice koje, koje se aktiviraju isključivo kad neko svjetlo padne na njih. Taj, te žičane stanice šalju signal do suprake jezre koji smo rekli da je najvažnija za kontrolu cirkadijanog ritma, i govori njima ok, van, vanit vaniti je svjetlo ili vani ti je tama. to je to. I onda neuroni zaključuju van je dan, van je noć. Po tome djeluju dalje. Ukoliko je plavo svjetlo za vrijeme noći kada cirkadijani ritam je namješten da, da, da misli da je noć, ti ga aktiviraš na način da kažeš vani nije noć, to će smanjiti lučenje melatonina koji je iznimno važan za a, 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 poticanje spavanja, ali i za sinkronizaciju cirkadijanog ritma. Tako bih rekao da je melatonin primarnije za sinkronizaciju cirkadijanog ritma nego za promoviranje spavanja, ali oboje. I onda vidiš kako Logično, nakon dva, tri, pet, 1 ili koliko već, poremećaj lučeva melatonina. Za, zapravo, um, um, jedna iluzija da je vani dan, a vani je noć, može utjecati na tvoju kvalitetu kvalitetu spavanja. E, melatonin se luči na koji način? Kada um, živčane stanice u su suprahezmatskoj jezgi prime signal da je vani noć. Znači, praktički, kad kažem prime signal, kažem nedostatak signala, jer ništa ne, ne aktivira stanice u mrežnici, prema tome nema signala uopće. Taj To nemanje signala njima gori vani noć. Onda oni šalju signal dalje do jedne jezgre u, u, koja je vrlo blizu njima, koja je isto tako u, u regiji mozga koja se zove hipotalamus. ta jezgra dalje, i sad je zanimljivo, šalje signal ne direktno u mozak, već šalje u leđnu moždinu signal i to primarno u torakalni dio odnosno prsni dio ležne moždine. Ono što je zanimljivo je da taj signal nakon što dođe do ležne moždine, on se vraća natrag preko jednog jedne nakupine neurona koje se zove gangli, je Nakupine neurona i zove se gornji cervikalni gangli, znači jedna nakupina neurona u razini vrata, koja se znači nakon nakon ležne moždine se vraća signal u vratnu regiju, nakon čega se vraća u mozak u epifizu, jedan mali dio mozga koji luči melatonin direktno u krv, jer tu u epifizi nema krvno moždane barijere, jer se melatonin direktno luči u krv. Ono što sam htio kazati da je zanimljivo je, ljudi koji imaju teške prometne nesreće, padove i slično Ozljede vratni dio ili torakalni dio, prsni dio leđne, kralježnice, a apropo toga i leđnu moždinu se određenim dijelom ošteti, oni često imaju poremećaj spavanja zbog ovoga ne lučenja ili slabijeg lučenja melatonina. A često se to ne zna jer mi smo imali jednu pacijenticu koja je imala, mislim da je grozan sudar i tako, i ona je imala poremećaj spavanja. I kao zašto, kako, da bismo saznali da je to zbog toga da bi joj dali suplemente melatonina da bi ona spavala kasnije nor, puno normalnije. Ne savršen, ali puno, puno normalnije. Tako je to isto treba obratiti pozornost na ljude koji imaju takve nesreće da to može biti uzrok loše kvalitete spavanja. Kakve veze imaju melatonin i naša koža? Mm -hmm. Da li oni imaju kakvu poveznicu? Da, ona, ona vjerojatno misliš na melanin u, okay, u koži Da li Aha. ima veze koža mm -hmm. i melatonin? Ja nisam siguran da tu poveznicu moram priznati Koža i melatonin, okay. tako da ne znam puno o tome Priča se Aha. o tome da, a, mislim, zašto te to pitam a, Zato što ljudi govore kako sunce, odnosno sunčeve zrake Aha. Kada dođu na našu kožu, a, na neki način može poticati Melatonin, ne melanin, nego to. melatonin to nisam čuo i ne znam pa onda ne bih Tako da onda možda utječe na cirkadijski ritam. To zanimljivo nisam čuo, ne znam koja bi bila točno fiziologija toga lučenja, tako da evo možda mi možeš... Ok, još zna, jedan ne... bullshit koji smo Ed, Ja to, ja to <laughs> zaista nis, ne znam, niti sam čuo zato. Da se vratimo sad na ovaj cirkadijski ritam. Mm -hmm. Zašto sam te to sve pitao? Uh... Čisto kako bi moje kolege bili uh -huh. zahvalni na tome. a da nam malo pokušaj uh -huh. organizirati uh -huh. na koji način bi mi trebali spavati. Mi koji uh -huh. radimo noćne smjene. Da. Znači, to. koji probdijemo cijelu noć. Dođemo kući recimo, uh -huh. 8-9 sati ujutro uh -huh. i idemo spavati. Je. Na koji način bismo mi mogli optimizirati svoje uh -huh. spavanje i onda ćete i dalje. Da. To, to sam dobro isto nove gospodina koji je radio noćne smjene. I on, mislim da je bilo gotovo svakodnevno I radio noćne smjene Nažalost ne, ne mogu ti preporučiti Savršenu terapiju Zato ono što ti mogu reći je Ako se rade noćne smjene Moraju se raditi noćne smjene zbog razloga koji, koji, Ti koji si poslu i slično Ono što je preporučuje, Kada se dođe kući ne, Istu stvar što bi preporučio Kao za ljude koji spavaju po noći Ne treba jesti odmah ujutro Nego bi trebalo ići spavati kada odeš spati sve ona zamračna postoje sve to. Ali ono mi što mi je važno je da spaš u određenom periodu vremena. Ja bih preporučio da ne spaš 8 sati za vrijeme dana, znači ne od 8 do koliko do 16 sati i zato jer ćeš onda imati noć na kojoj se neće spavati. Ja bih poručio spavanje kraće. Ne power nap, nego preporučio spavanje, je to tri sata ili četiri, ne mogu ti sada točno reći. Ali taj jedan dio dana do podneva da te, jer. jer prirodna reakcija, da to kažem, cirkadijalni ritma je da te drži budnim od podneva dalje. Tako da ne trebaš mu ti davati dodatnog busta. Ljudi koji imaju depresiju, što je zanimljivo, ili ljudi koji, to mogu kazati kasnije, ljudi koji ne spavaju cijelu noć. Često ja čujem biti relativno često čujem, pa ja se osjećam ujutro odlično. Ali onda oko podne jedan, e, onda me uhvati i onda mi je jako teško. Ne treba, zato što je nakupi, nakupi e, takozvani dug spavanja, jeli, i onda čovjek mora, mora veliki pritisak spavanja. Preporučuje biti spavanje 3-4 sata po, e, ujutro, znači od 8 ili koliko, 7 do 11, 12 sati i onda da budeš budan tako da imaš noć koja ti je kvalitetna. Jer ako spavaš 8 sati po danu, vjerojatno nećeš spavati savršeno 8 sati, 8 sati po noći. Tako da je to je jedna od stvari koju ti preporučio. i da držiš konstantno taj ritam ako doista radiš svaku noć ili svaku drugu noć, da držiš ritam konstantno od 8 do 11, ne od 9 do 3. To. Evo kako to izgleda mm -hmm. kod mene i... Čak se dosta dobro i osjećam s obzirom mm -hmm. na tu cijelu situaciju, znači mm -hmm. ja svaki četvrti dan, ako su pravilni turnusi, radim noćnu smjenu. Mm -hmm. Kako to izgleda kod mene, da ja u vrijeme kada idem normalno spavati, neovisno o tome, evo sad sam na godišnju, mm -hmm. u isto vrijeme idem spavati kao i tada i mm -hmm. jed mogu zaspati sasvim, sasvim, sasvim mm -hmm. u redu. Mm -hmm. A, kod mene to izgleda na način da ja prije noćne, u noćnoj i nakon noćne nikada ne pijem kavu. Mm -hmm. Znači kofein u njihovom obliku ne uzimam. Mm -hmm. Nakon noćne mm -hmm. Isto tako ne jedem mm -hmm. A, I idem spavati recimo Od 9 mm -hmm. do 1 mm -hmm. Rijetko kada da spavam dulje od toga mm -hmm. Ali to stvarno ono Ako znam da neću ni cijelu sljedeću noć onda, naravno, Da to je druga ja. Ali ako planiram ići spavati Taj sutra dan mm -hmm. normalno Budim se uvijek između 1 i pola 2 mm -hmm. Najdulje od svega Ja navečer tu noć, i za noćne mm -hmm. mogu sasvim normalno spavati, nemam nikakvih problema. Mm -hmm. Ali moje pitanje sad je tebi, mm -hmm. što je sa tim dugom spavanje? Na da. koji način nadomjestiti to? Da li u ne. svim ovim ostalim mm -hmm. noćima produljiti spavanje za recimo po sat vremena, što mm -hmm. je onda neka tri sata i onda kad dobijemo cijelu kupnu sumu, onda dođemo na nekako razume. 7 sati. Jel, rekao bih spavali. kratki odgovor da ne treba produživati sa 9 na 10 ili sa 9 na 11, ovisno kako ko uh, radi. To bih pokušao riješiti sa ovim što sam preporučio prije spavanje 3-4 po danu, da uspiješ 8 ili 7 sati spavati, spavati po noći. Ono što sam vidio um, kod ljudi koji, koji često rade night shift, ove noćne smjene, je nažalost da zbog poremećaja spavanja i nespavanja imaju povećan rizik za razno razne bolesti uključujući rak. To je... To je, to je... Ne baš idealni, idealni scenarij Ali, razumijem, apsolutno mi jasno Tvoj posao ili bilo čiji drugi posao Samo zahtjeva, pa bi pokušao to držati Na minimum, ako ikako moguće Ne na minimumu eh, nadokladu spanja Ne nadokladživati spanje po noći 10 sati Jer će to dugoročno Što ako promijeniš posao za dvije godine Tri godine, on ćeš opet treba se akum, eh, Aklimirati na drugačiji, na drugačiji san Ono što bi ti rekao je da Dugi san, to je možda rijetko kazao Dugi san isto tako je loš Znači, san od 10-11 sati isto kao što je loš. Loši je kratki, ali isto tako je loš. Ono što su pokazali pacijenti u onkološkim pacijentima, ljudi koji imaju ra razne vrste raka su bila mislim, u pitanju u toj studiji, oni koji su spavali duže od preporučenih 9 sati su imali lošije ishode, znači veću smrtnost, nego ljudi koji su spavali 7 do 9 preporučenih sati. Tako da nije više sna bolje. Uh, još sam te htio pitati, što je kada imamo, ne znam, postoje nekakve dežurne službe, mm -hmm. ne znam sad točno koje, ja ali znam da sam dobio čak to pitanje, mm -hmm. koji imaju priliku spavati za vrijeme svog radnog vremena, što je legit. Znači Op. oni se javljaju na poziva, ako nemaju poziva su slobo, imaju slobodno mm -hmm. neko vrijeme, no moraju biti u mm -hmm. reaktivnom stanju kada mm -hmm. je to potrebno. Jasno. I sada oni imaju nekakvu podjelu, recimo neko ostane u pripravnosti, mm -hmm. neko ide na nekakav odnos. Koji bi period vremena, recimo uh -huh. evo sad ćemo dati za primjer, imamo tri sata. Podijeljene uh -huh. su te faze budnosti uh -huh. odnosno pripravnosti i tog odmora odnosno spavanja. Uh -huh. Koji bi vrijeme odabrali u toku noći kada bi možda bilo najbolje za iskoristiti za to spavanje, recimo od Lupam, dva ili tri sata. Ja. ja bih rekao, ako moram birati, i da bi birati period noći od to pitanje, ako biraš, da. ja bih birao prvi period noći. Znači, birao bih, ako, ako ćeš pati tri sata, da spaš od ponoža tri, a ne od tri do šest. To je, to, je, to je moje. Čisto zato jer cirkadijan ritam, kako dolazi dan i sve to, i, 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 cirkadijan ritam samo sebe unutar, interni njegov mehanizam je da kako dolazi 5-6 sati popo, u, ujutro, da te on već lagano budi i da se lučenje melatonina smanjuje. Najveće lučenje melatonina je navečer. I zato bi iskoristio to lučenje melatonina, zaspao ako moraš 3 sata, moraš 3 sata, ne možeš više, a ne, ne ujutro. I ono što je zanimljivo, na primjer ujutro to je vjerojatno si, si vidio to u, u smjenama da i srčani udari često se događaju možda u jutarnjim satima, u 5-6 ujutro, kad je zapravo simpatični žičani sustav aktivniji nego navečer jer se onda ljudi koji imaju možda sužene koronarne žile, se još, nažalost, više suze i onda se dogodi srčani udar. Tako da je na zanimljivo za, za ujutro. kažu da jutro je jutro najčešće, Aha. najčešće Eto. ovaj, baš zbog tog buđenja uh -huh. i tog nagle, nagle promjene je. iz nekakvog opuštenog stanja je. u budnosti. Aktivira simpatični sustav, malo se sve stisne više žile i nažalost se dogodi što se dogodi. Uh, I Još na temelju toga, uh -huh. da te pitam, uh, uh -huh. ako već možemo imamo period od tri sata, da li iskoristiti svih tri sata, uh -huh. da li iskoristiti, recimo, pričali smo o tome da je 100 minuta, 110 minuta, ili tako je. taj nekakav ciklus tako koji, koji možemo staviti to spavanje da li preći u novi ciklus da li je bolje možda iskoristiti i probuditi se u dubokom snu ili uopće ne ući tu fazu nego skratiti to vremensko period kako bismo mi sutra dan bili možda I, ja bi ovdje ako pričamo o ljudima koji rade poslove koji su treba biti iznimno koncentrirana hitna služba i to zaista bi da se ne bude u dubokom stadiju spavanja osobito ako voze hitnu pomoć kola hitne pomoći mi se to zaista nije dobro iz logičnih razloga tako da je idealno svijetu ako moraš spavati i moraš se probiti, ja bi da se ne probiš u dubokom stadiju spavanja. Ali ako me pitaš hoćeš li spavati dva i pol sata pa se probiš u stadiju jedan ili tri sata pa se u dubokom, ja bih radije spavaš dva i pol pa se probiš u, u pličan stadiju spavanja radi naravi posla, posla koji gradiš. I sad nekako bi ja to uh, objedinio u jednu, jedan zaključak koji sam ja dobio na temelju mm -hmm. do sad ovog razgovora mm -hmm. našeg. A to je da... Uh, čak i nije toliko bitno koliko mi spavamo, nego mm -hmm. sama ta kvaliteta spavanja i, i vrijeme buđenja. Iznimno je važno. Ja bih zaista dodao da je važno, važno Viste je, kako, ali ovo je možda dio koji je češće zanemaren, rekao bih, ova kvaliteta spavanja, jer ljudi se primarno vode, ok, spavam šest sati, dobro je. Ali možda uopće nije dobro, zato jer možda ti realno spavaš tri sata u tih šest sati. Osobito ako imaš apneju, što smo govorili za vrijeme, za vrijeme spavanja. Ti se sad mijenjao vremenske zone, ali tako? Jesam. No. <laughs> šest sati vremenske razlike. <laughs> jesi li ti planirao mm. svoju da. tranziciju u drugu vremensku zonu da. na koji način si se pripremao da. kako je Tvoje tvoji obrasci spavanja mm -hmm. dan dva tri koliko si se već pripremao prije odlaska mm -hmm. u tijeku tranzicije i nakon te tranzicije. ono što ti rade sportaši sad ti mogu kazati pa ću ti za sebe formula 1 koji često, često putuju jeli, po svijetu za, za ove utrke i to ne, ne svi. Mislim da je to baš uh, uh, Niko Rosberg i, i slični vozači koji sam gledao jer je baš bio jedan sa, sa Harvarda koji je s njim radio na, na spavanju. Nisam ja. <laughs> I oni su radili na način što ti se sedam dana unaprijed pripremaju na to da on spava sat vremena, uh, ide u krevet sat vremena prije ili kasnije nego obično, ovisno u koj, put koje vremenske zone putuje. Jel? Tako da to je na priprema 7 dana, 7 dana ranije po sat vremena ili po pola sata, nevažno, ali priprema je 7 dana. Da li je to svaki Aha. dan pola sata više, odnosno danas u uh, 9.30, slje... su dan Točno, danu, u, 10, 10. u 10 u 11.30 je 11, 11, točno, okay. tako je to. Tako da njemu je uvijek je dužina spanja, ćemo biti vrlo slična lista, znači ne, ne, neće spati 10 sati pa 9.30, nego samo se vrijeme odlaženja na spavanje i logično vrijeme buđenja na, na drugu stranu mijenja. Pola sata, tako je količina spavanja mu ista ili slična. I ja sam se pripremio na način što sam spakirao kufer i došao. Eto tako sam se pripremao. jer uh, u idealnom zaista bilo bi dobro da se pripremi. Ja nemam, moram priznat, toliki, toliki problem uh, sa jet lagom iako možda izgledam katastrofa, ali nema veze. Uh, nemam toliki problem sa jet lagom jer možda ne bih rekao da sam se navikao, nego Um, me stvari koje radim ili ovdje u Zagrebu ili sad u Splitu doista te drže vrlo mentalno aktivne i moram priznati da ne osjećam toliko, toliko jetlag što je sigurno s kojih se sigurno javlja u mene, nego ne osjećam ga možda toliko zbog te, te aktivnosti. Ali preporuka ljudima koji, koji možda prvi put uopće putuju drugo vremensko uz velike razlike, od odavde ili Ameriku, Novi Zeland još više, zaista se pokušao par dana pripremiti, ovo što sam rekao, 30 minuta manje ili više, ovisno gdje, na koju stranu svijeta čovjek ide, to bi bilo zaista, zaista, dobro. Ono što je treba očekivati taj jet lag i je da će čovjek imati glavobolje, anksioznost, umor i kognitivne nekakve poteškoće akutno, i bilo bi idealno ako bi uspio čovjek se prilagoditi, znači da ne ide spavati u tri popodne ako je negdje u nekoj državi, nego da uspi izdržat do barem 8-9 na večer, jer inače ako spaš u tri popodne, probućeš u 9 i onda ćeš opet bdjeti ono, cijelu noć. Tako da to je, to je jedna od stvari Koje mogu preporučiti. Spavati u avionu ili ne? Ja, znači ako možeš svaka čast spava Ja ne mogu spavati u <laughs> avionu, u, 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 može u, u biznis klasi čovjek i može, ali biznis klasa kolika je cijena, ne znam kako se može priuštiti. Može bolje ne spavati. Bolje ne spavati, tako je. Znači, bolje ne spavati i platiti puno manje. Ali, ali, ne, bilo bi da čovjek može spavati. Ono što avionu nekad ne rade dobro je to što, barem na letu koji sam na primjer sad bio, ovaj, bio je prekrasna avion, ovaj, Airbus 380 kata, prekrasna. Ja volim avioni, znači, to je mojih zanimacija za drugih. Um, ono što bi volio da su napravili ugasili svjetlo, međutim nisu ugasili svjetlo. I ti kad spavaš, znači to je pokazao na, na, nekoliko studija već, ti kad spavaš sa upaljenim svjetlom, to je zaista jako loše. Jer očito ti kalci kompletno ne izoliraju te i konstantno ti ulazi svjetlo u oko i poremeća će se dogoditi. Lučina melatonija, ne, ne, ne jedan dan, ali kažem da nećeš imati tako kvalitetan san kao da je, da je zamračena totalno prostora. I druga stvar, u avionu Um, ne znam, buka, koga smeta turbulenciji i to Ako možeš spavati super, ali ali? Da i naravno ovisno u koje vrijeme ti je Ako ti je let tokom noći u, Onda ćeš spa, pokušati upra, spavati upravo si. Ja sam primarno fokusiran Jer Amerika Hrvatska je meni je Ovaj let koji meni gorim je uvijek po noći zato, zato sam, ali upravo se da Ali ako putuješ u toku dana je. Ako je let u toku dana je. ili kroz dan Onda je. nema smisla spavati je. Ja ali. sam, naj, mogu ti reći da je jedan od na, jer najduži let koji sam bio uh, je bio uh, Boston, Dubai je to bilo. To je bilo, mislim da je bilo 12 sati 12 i pol sati, to je bilo jako loše. <laughs> znači, to je po noći, ne, ne znam, svaka čast ono ko to preživi, meni je to ubojito, jer ja, meni je jako teško zaspati u poziciji u avionu kako sjediš, osim ako nisi u biznis klasi, ja ali nažalost, <laughs> nažalost nisam. Um, jako teško, tako to je bilo malo zafrkano idući dan, bi ti, ti rekao u Dubaju, ali, ali eto. Nekako. I što onda Da mm -hmm. zaokružimo tu priču mm -hmm. Što kada sletimo na novu lokaciju Ta. Rekao si da pokušamo Ostatiti budni do 8-9 do, do neke večeri tako tako Do neke večeri Znači da čovjek odoli prirodnoj potrebi Jer je tako cilj kad njegov namješten Odoli prirodni potrebi ako sleti u 3-4 Spavati jer, jer će biti pokušaj Pokušaj žrtvovati tih 5 sati, za iduća dva tjedna ti budu bolja nego da se navikneš spavati u 3 sata ili 11 ujutro ili kao god. To je, to je neka preporuka. Znam da je teško i meni je bilo teško, ali nekako pokušaš. Da, ukoliko zaista napravi power nap 30, ali nemoj spavati 3 sata i onda se probuditi u 7 na večer, inače ćeš opet spavati za 4 sata, a neće ti se spavati jer to je normalno čovjeku da se ne spava 3 sata opet nakon spavanja. Sad imam za tebe onako neka pitanja na koje želim da mi odgovoriš e, sa da, ne i zašto. Jao. <laughs> znači ne, moramo, ne moramo ići, ali ako krenemo u neku dubinu... Pa Aha. može. Hladan tuš prije spavanja, može li on pomoći ili ne? Pomoći budnosti, definitivno. Pomoći budnosti? Budnosti, definitivno. Apsolutno. Znači, najbolji hladan tuš... Najbolje što sam ja radio... Naj... za čovjek ostati budan, nikakve kave, hladan tuš je meni bio fenomenalan. Tako ja ne znam da li si čuo pitanje ili si namjerno odgovorio tako. Odgovorio sam namjerno tako. <laughs> <laughs> Onda dobro. Znači, hladan tuš prije spavanja nikako ne. Ja, ja ne bi, Naravno, možeš mi kazati, da, pošto se čovjek zaista varira od čovjeka do čovjeka, može neko kazati, meni hladan tuš je savršen prespanje. Meni nije, na primjer, tako da ja ne bih preporučio generalno ljudima a hladan tuš pola sata prespanja, da će možda nekome pomaže Dok vidiš, ja, na primjer, bez hladnog tebi je, tuša, go, eto. ne mogu reći da ne mogu saspati. Hladan tuš pred spavanjem da. mi dođe kao nekakav totalni reset koji me da? onako spusti na jednu razinu na kojoj ja želim biti i pripremim me za spavanje. Što je važno meni, meni je E, topli tuš pred spavanje je najbolji. Viško je to zanimljivo. Tako, vrlo individualno. Ne, ne bi, on, ono š, ako, je, ako, me, pitaš sa znanstvene strane, ovo je moja strane, ne, ne znam koliko je istraživanje napravljeno da, da, će baš kazati e, raditi hladni tuš ili topli tuš pred to, to nisam siguran. Kako ali hladni tuš recimo ujutro, da li postoje nekakve znanstvene e, ja, mislim da je nislim, za... će, Ja ti mogu subjektivno kazati, ja nisam vidio takve znanstvene istraživanje. Ali mogu ti subjektivno kazati, meni hladan tuš ujutro je odličan za budnost. Koristiti budelicu, da ili ne? U idealnom svijetu ne. U stvarome svijetu u kojem živimo, da. Ali u idealnom svijetu ne. Idealno je da se čovjek sam od sebe. Idealno. Ako to možeš napraviti svaka čast. Ja ne mogu. Eto. <laughs> Ali ja znam neke ljude koji ne koriste budelicu. I se. Bude se gotovo... Identi... Dobro, naravno, oni idu spavati jeli u identično vrijeme ili mm -hmm. okvirno identično mm -hmm. vrijeme i bude se uvijek u identično vrijeme. Svaka čast. Evo, ja sam rekao u idealnom svijetu ne, ali, ali u stvarnom svijetu za mene da, nažalost. Ovlaživače e, zraka. Da li, ima, da li ima vlažnost zraka ima. u na Ima, ima. E, ja bih hrvatski naći možda jednu studiju na to, vrlo malo, ali da, optimalna vlažnost vlažno zraka u prostoriji je jedna od onih, jedna od onih stvari koje smo pričali u higijeni spavanja, trebaš osigurati cijeli prostor da ti, da ti je dobar tako da odgovor je. na to pitanje. Da, ako ćeš pitati koji postotak to ti ne mogu reći. Ti ne okay. ne znam. Uh, reci mi povez za oči. Ako je prostorija zamračena, ne treba. Ako prostorija nije zamračena, slobodno stavi i bolje je da imaš povez za oči nego da ti vani svjetlo kroz... Što meni, na primjer, u stanu u kojem živim u Bosnu, mi je... Uh, često vozi svjetlo zbog nekakvih razloga arhitekture te zgrade i ja imam taj povez za oči i zaista ja, barem ovo je subjektivno, vrlo osjetim da barem subjektivno spavam bolje, kvalitetnije nego, nego bez tog povijest oči. Meni je, mene jako često probudi ujutro uh, to svjetlo u ne znam, šest sati kad već bude, a volio bi on, ako neka do 7 spavati tako. Tako da odgovor je da, ako je prostorija uh, posvjetlo. Da mi onda reci kako uspješ da ti da. taj povez za oči ne padne da. kroz noć. Znaš, znaš, znači, ima, jako je dobar, jer ima, ima na nosu nekakvu kao žicu, ako, ako znaš koji se to povezi, i jako dobro stegnem uh, povez za oči i zaista mi ne padne, da ti kažem. I ne smeta ti spavanja. I, jako je mekan ovaj. Znači, to je, to je kupljeno za možda 5 ili do 10 dolara. Vrlo jefti nekakav povez za oči na Amazonu. Kupljeno tako je vrlo, vrlo dobro. <laughs> E, ljepljenje trake na usta I disanje na usta generalno tokom spavanja Pričali smo o hrkanju, apneji Razumijem Znači to nisam čuo za, za, za nekak Čuo sam za tehnike, ali nisam čuo Disanje na usta ili na nos Jednako bolje spavanje To nisam čuo o, Ne pričam uopće o apnejama i takvim stvarima To nisam čuo, tako da rekao bih ne Ako moram odgovoriti na to pitanje Da ne a postoje li razlike između disanja na usta i na nos? Što je, o, možda pre, što je možda bolja opcija i, ako ćemo gledati nekakve idealne uvjete u zdravoj osobu Znači, u zdravoj osobi ono što vidimo u laboratoriju za spavanje, u Spa, neki ljudi su disači, dišu disači, kako već, disači na nos, neki dišu na usta, neki na oboje. Ja ti zaista ne mogu preporučiti u idealnom svijetu, znači bez ikakvih deformiteta u nosu, bez u, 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 drugim dijelom dišnog puteva, da dišeš samo na usta To ti ne mogu ručiti jer zaista ne mislim da to ima nekakve. Ne mislim jer nisam vidio takve istraživanja da ima razlike u potpuno zdravih ljudi to priča. Ok. Uh... Elektromagnetska frekvencija. Mm -hmm. Mislim, ja sad pričam o nekim stvarima mm -hmm. koji su na rubu znanosti. Mm -hmm. tako? Zato te pitam za neka mm -hmm. tvoja saznanja. Mm -hmm. Koliko je elektromagnetska frekvencija u našim prostorima mm -hmm. uređajima što god već emitira mm -hmm. te frekvencije, utječe na spavanje. Um, ja nisam vidio da to utječe na spavanje. nisam nisam vidio studije koje utječe na to. To je, to je najznanstveniji odgovor. Dobro. Da li postoje neka istraživanja Aha. koja su tijeku Aha. da, da si ti svjestan Ja da je... nisam svjestan takvih istraživanja. svjestan sam utjecaja na ljudsko zdravlje primarno u pogledu što je najvjerojatno. Češće karcinoma i to. Ja ti mogu kazati je bila ogromna, sam mislim da je bila milijun ljudi studija, u pogledu da li mobiteli utječu na e, povećanje rizika za rak mozga. Ja? Za, za rak mozga. Odgovor je kratki bio ne. Studija je rađena tako što su imali e, starije ljude koji su nisu nikad koristili mobite jer su nek, starije, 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 godišta i ljude koji su koristili mobite. Nije pronađena nikakva razlika. Niti u, učestalosti čestalosti, niti u agresivnosti, niti u lokaciji. Tako je možda ko možda se češće tumor javlja tu, bli, u, u dijelu mozga bliže u uhu, ali to nije pronađeno. Na spavanje, direktno utjecaj znači ja nisam doista vidio. Tako je, nisam svjestan takvih saživanja. Ono što ti ja mogu spekulirati je ne, nisam siguran koliko će to imati utjecaja, naravno pričamo o, nor o normalnim dozama, ne pričamo o. Um, nisam siguran koliko bi to utjecalo, razumijem potencijalno možda potencijalno kako bi moglo utjecati, ali to mi je vrlo far-fetched, vrlo daleko tako odgovor bi bio ne na to. Okay. Uh, postoji li prirodni preparati uh -huh. koji mogu nam pomoći u spavanju uh -huh. od zaspivanja do kvalitete uh -huh. znači ono ne treba ono što sigurno ne treba piti a to mi je lakše nikakve stimulativne čajeve ne znam crni čaj zeleni koji su već stimulativni to ne treba prespavanje piti zbog jasnih razloga kavu ne bi trebalo piti zaista nakon 3-4 sata popodne, jer poluživot kofeina varira od osobe do osobe. On može biti 4 sata, može biti 12 sati. Što znači, ako ti u podne popiješ kavu, još imaš pola kofeina u određenih ljudi od svih, normalno u ponoć Tako to je neke stvari koje, koje ne treba piti. Za, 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 stvari koje, koje možeš popiti, to ja bih rekao da će ti biti subjektivni ovi, ovi što će ti kazati. Nego Topli čaj, ne, ne u smislu ovih stimulativnih Nekakve kamilice ili što već Nekome je to dobro, nekome je to loše za san Neko će popiti toplom njegov prespanje, Neko neće popiti toplom njegov prespavanje Ali nema ti napitaka e, Primara koji ti mogu kazati Ovo će ti stvarno poboljšati san To ti ne mogu reći Ja ti mogu kažeš što će ti san ja. Tako da valjda sve ostalo će poboljšati možda to logika no? e, Suplementacije mm -hmm. melatoninom E, 3 do 5 mg najčešće ljudi uzimaju koji uzimaju. Ono što bih ja rekao što je možda najvažnije tu. Melatonin da pomaže u snivanju. Ali melatonin je jako važna za sinkronizaciju cirka ritma. Ukoliko imaš problema sa spavanjem, nesanica, najčešće problema sa spavanjem, ne prvo ići u dućan kupiti melatonin ili u ljekarnu kupiti melatonin. Prvo Pogledaj kvalitetu spa, higijenu spavanja. Sve što sam pričali. Ne jedenje, ne trčanje, intenzivno, um, um, optimalna temperatura, vlažnost i sve to uslov. To je prvo. I da ideš spavati i da se u isto vrijeme. To je najvažnije. Ukoliko ništa od toga ne pomogne, onda, bi je rekao, slobodno možeš probati melatonik. Ukoliko ti melatonik ne pomaže tjedan ili dva dana, ne trebaš ga piti dalje. Često ljudi ne znam, iz navike ili nešto, paremo u Americi, nastave to piti ili povećavaju dozu. Ukoliko 3-5 mg ne pomaže, dva tjedna ne pomaže. Idemo dalje. Primarna terapija, nakon što smo prošli um, um, ovu higijenu spavanja, nakon što si probao melatonin koji ti ne pomaže, koji ti, melatonin koji ti ne pomaže, rekao bih da možeš ići na, na um, um, kognitivno-behavioralnu terapiju. Kognitivno-behavioralna terapija je za ljude koji često su pod stresom i da te opusti i misliti makne od bilo kakvih stresnih situacija. To sve vrlo nefarmakološki načini, od nefarmakološki načini. Ukoliko ništa od toga ne uspije, onda možeš ići u Hrvatsku, mislim da je Sanval se to zove Zolpidem, to je, to je nebenzodiazepinski lijek, takozvani Z-drag Z lijek, koji će ti vrlo vjerojatno vrlo vjerojatno bih rekao, pomoći pri spanju. Ukoliko ni to ne pomogne, možeš ići ili paralelno s time, uz, ne, ne, ist, ne, oba lijeka, nego ili jedan ili drugi, možeš neku benzodiazepinski lijek. Za često normalno, bel, mislim, se propisuje u Hrvatskoj, možeš flurazepam ili slične benzodiazepinske lijekove. Ukoliko ni to ne pomaže, možeš pokušati ramelteon, takozvani Mateo koji je, koji je um, agonist melatonina, ukoliko ni to ne pomogne, onda već, ne, onda već možeš razmišljati, mislim možeš, treba i prije toga razmišljati da nesanica možda nije simptom neke druge bolesti, a ne da je samo nesanica, nesanica zbog, sama zbog sebe tako da, uh, da. li nikotin na bilo koji način utječe mm. na spavanje, s obzirom da nikotin On, je nikotin stimulanci, stimulans je, to, to, što sam rekao, se što tiče pušenja pre spavanje, pušenje generalno i pušenje pre spavanje zaista ne treba upravo zbog razloga koji si ti rekao jer high likely ćeš imati goru kvalitetu sna jednako kao i alkohol, koji te može uspavati brže, Jel da se osjećaš, a baš me je lijepo da im spavati, ali zbog toga što alkohol će, alkohol će prometi arhitekturu spavanja, nećeš dobiti dovoljno duboko spavanja koliko trebaš, češće ćeš se dizati na vrijeme spavanja da ideš na WC i slično, tako da ne treba alkohol niti pušenje zbog razloga koji si rekao uh, uzimati pre spavanje. Ok. Ima li još nešto da si htio dodati, da si htio reći, da bih htio poručiti ljudima koji imaju problema sa snom ili koji žele optimizirati, uh, optimizirati e, i... Ono što bih rekao je, prvo da treba biti svjestan koliko je spanje važno zbog razloga koji smo naveli. To je prvo i ne to ignorirati kao, a dobro, spavat ću 5 sati pa što sad, neće mi ništa, vi sutra sam samo malo morni. Problem je što tijelo pamti i za deset godina ćeš biti puno umorniji i drugih nekih fizičkih posljedica imati. To je što bih rekao prvo. I drugo, zaista da poremećaj spavanja treba liječiti na, na bilo koji način koji prvo ne farmakološki što smo rekli a onda farmakološki ne ignorirati zbog zdravstvenih posljedica tako to su mi dvije poruke koje bih rekao ako ikako moguće ljudi shvate da je spavanje nevjerojatno važan proces sve samo ne pasivnih 8 sati ili koliko u a, i sa, za sam kraj gdje te ljudi mogu pronaći Mogu me ljudi pronaći na, na Harvardu. Na, na Harvardu, ako želite dođite na medicinski fakultet, tamo sam. Ne, ne, ne možeš vjerati, ima primjer sa nekoliko pisama. To je vrlo zanimljivo, neki ljudi koji, koji ti pošalju fizičko pismo, to nisam doživio godine. Vidio sam ali, ti opisu na LinkedInu, koji... stoji i Je. je, adresa, je, je I ljudi pošalju zaista, fas, ja, prekrasno, znači zaista ljudi koji pošalju nekakve prekrasna, neka i zanimljiva pisma, mo tako reći, a neka potpuno neprikladna pisma, tako, ne vezan za mene, nego generalno, a to je prekrasno. Da, da to pronaći na, na LinkedInu, na Facebooku, na email adresu, adresi koje možete sigurno Adinu Ginović na internetu ime pronaći negdje. Tako da vrlo rado odgovorim na bilo koja pitanja i u vezi spavanja ili bilo čega drugo. I ti redovito donosiš nova saznanja, nove mm. informacije na newsletter, je tako? Jesam, Možeš li nam samo nešto reći više naravno. o tome gdje ga ljudi mogu pronaći, je. kako se ljudi mogu prijaviti? Na imam, imam newsletter koji se zove Sleep Letter, ovako simpatično, na LinkedInu primarno radim taj newsletter gdje svako dva tjedna objavljujem um, jedan sažetak, ja bih rekao lagano napisan, jedno sam napisan sažetak o temi koja je važna za spanje utjecaj evo možemo utjecaj ne znam apne spa, na kvalitetu na zdravstvene posljedice utjecaj ne znam tijeloživjel na spanje utjecaj ovog ideologija na spanje ili često što napravi sažetak nekog novog rada koji je relevantan iz medicine spavanja ali na jednostavan način tako da ljudi koji nisu iz područja mogu doći i pročitati to sa svim referencama i to tako da ja ne pišem svoje mišljenje tamo nego pišem činjenice koje je neko već istražio tako da možete se tu prijaviti Hvala ti na tom vremenu, hvala ti na svim informacijama koje si podijelio s nama, veselim se novom susretu, novim saznanjima, pratit ćemo te i dalje da vidimo što nam se još može saznati o samom spavanju, jer ja koliko čujem i vidim to je toliko neistraženo područje je. da jedva čekam nova saznanja. Jedva je čekam i ja i hvala ti puno na, na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo.